Ja vas želim svih posebno pozdraviti u ime Regionalne energetske agencije Kvarner, koja je danas domaćin sa svojim sudomaćinima. Pomoći će mi evo kolegica Lea Perinić i Vedran Krušvar s moje lijeve i desne strane. Ja vas želim pozdraviti u ime suorganizatora ovog webinara, to je sporazum gradonačelnika Covenant of Mayors iz Brisela i naše krovne organizacije energetskih agencija u Briselu, Federan, koji ima i svoj ogranak vezan za tranziciju, energetsku tranziciju otoka, koji je vrlo aktivan. Kolega Kostas Komninos iz Dafne također je sudomaćin. Oni su jedan sličan webinar imali pred otprilike 2 do 3 tjedna za svoje grčke kolege, a onda je naravno ideja bila je da se mi sami sebi predstavimo, odnosno da vidimo što se događalo u zadnjih 6 mjeseci vezano za rad tajništva za otoke pri Europskoj komisiji, a također i sa svim onim planovima energetske tranzicije koji su bili jednim dijelom predstavljeni već na Hvaru prošle godine u 10. mjesecu, ali se u međuvremenu, obzirom da smo imali naše otoke koji su bili followeri u tom programu, trebalo je biti javno predstavljanje i tih energetskih tranzicijskih planova. Naravno, ova korona nas je u tome poremetila, ali evo danas je prilika da ih uživo predstavimo i da vidimo do kuda su došli i što smo u tom dijelu napravili. Mi danas imamo sadržaj podijeljen u 3 bloka. Jedan blok je upravo posvećen ovim planovima energetske tranzicije naših otoka, arhipelaga Cres, Lošinj, Brač, Korčula i Hvar. Mi bi diskusiju otvorili nakon svakoga bloka, dakle, ali ne na način da se javljamo jer ćemo, mislim, poremetiti, nas je dosta, nego imate mogućnost pisati komentare. Moji kolege će te komentare na neki način prokomentirati sami za sebe, složiti u nekoliko pitanja i onda bi ja kao moderator probao ta pitanja onda postaviti onima koji su bili prezenteri u tom prvom bloku. Drugi blok je vezan za Covenant of Mayors i ove nove sekape, odnosno uključenje klimatskih promjena u energetske planove pojedinih gradova i općina. Tu ćemo imati isto tako interesantne 2 prezentacije. A u zadnjem, 3. bloku će nam se obratiti naš dobro poznati zeleni aktivist Vjeran Pišić sa otoka Krka. Krk nismo puno ni spominjali, evo Maše, jer Krk je davno, već pred 10 godina i više, počeo svoju energetsku tranziciju, pa su ta iskustva koji oni imaju zgodna da ih podijelimo naravno sa svima i da to bude isto jedan primjer dobre prakse. Na kraju, evo, moji dragi kolege i partneri u jednom Horizonu koji radimo za jedan mali otočić Unije u Cres-Lošinjskom arhipelagu, i koji je već sada negdje nakon godine dana što se provodi, imamo određene rezultate, pa će moji dragi kolege Goran Krajačić sa FSB-a i gospodin Damir Medved iz Ericssona kao istraživači na tom projektu isto tako u 10 minuta prezentirati što smo do sada napravili i koji su nam daljnji planovi. No da ja previše ne duljim, ja bih za početak i uvodno predstavio, odnosno našu Maju Jurišić, koja je trenutno u Šolti na svom otoku i jednim korakom prema Briselu, ali se nada da će još malo sve skupa potrajati jer njoj se sa otoka baš jako ne ide, iako njoj radno mjesto u Briselu u sklopu Reskopa i tehničke pomoći, ona je pridružena tajništvu za otoke, ona koordinira ovim projektom, pogotovo naslonjena na naše hrvatske otoke. I bit će interesantno da vam uvodno vrlo kratko reče što je do sada učinjeno i koji su planovi tajništva za otoke kojemu, koliko sam čuo, produžen je mandat do 10. mjeseca ove godine, a nakon toga ide zapravo dvogodišnji novi period u kome će se vjerojatno trebati pokazati neke rezultati ovih projektnih ideja koje su razvijene zadnje 2 godine. Majo, da ja puno ne duljim, preuzmi riječ. Evo i sa par riječi nam reci što se događa u Briselu vezano za tajništvo za otoke.
Hvala Darko, prije svega hvala na pozivu, pozdravljam sve paneliste i polaznike webinara. Da, evo me na Šolti, još uvijek se nadam da neće letovi tako skoro prema Briselu, ako budu baš morali i to je ok. Što se tiče tajništva za otoke, ono što je najvažnije za istaknut je model rada tajništva za otoke koji je proizašao iz inicijative nekoliko evropskih parlamentaraca. Tajništvo za otoke je zapravo inicijativa Evropske komisije. Nadamo se da će u nekoj budućnosti tajništvo poprimuti zapravo i oblik nekakvog stalnog radnog tijela, tako da može da otočani u Europi imaju zapravo centralno mjesto za savjet, informaciju i umrežavanje sa drugim otočanima po pitanju energetske tranzicije. Tajništvo za otoke, odnosno njegov osnovni model, zasniva se na principu bottom-up pristupa i uključivanja svih dionika lokalne zajednice s naglaskom na uključivanje građana i građanskih inicijativa. Naime, i po samim zakonima i programima Evropske unije, čovjek, odnosno potrošač, je došao u središte tranzicije i jako puno Evropska komisija zapravo stavlja naglasak na uključivanje, odnosno na suradnju između jedinica lokalne samouprave, građana, obrazovnih institucija i poduzetnika. Mišljenja sam da je zaista ovaj pristup dobar, nije u svim evropskim državama uspio ovako kao u Hrvatskoj ostvariti tako jednu, ne samo suradnju među različitim stupovima i područjima energetske tranzicije, već i među različitim levelima donositelja odluka, ali i među samim otočanima. Tako da u Hrvatskoj imamo ovu jednu situaciju di tim kojeg ćete i danas vidjeti zapravo radi zajedno, i ono što je nama puno olakšalo zapravo posao raditi sa Hrvatskom je što smo imali 4-5 otoka zapravo kao jedan tim. I to je nešto što mislim da je jedna od velikih vrijednosti hrvatskog tima, što zajednički razvijaju ovaj projekt i istovremeno uče jedan od drugoga dobre i loše stvari, naravno, u procesu. Pa su evo CRS i Lošin bili takozvani pilot projekti. Naime, tajništvo je izabralo 26 ukupno evropskih otoka s kojima se onda u procesu radio razvoj energetskih tranzicija. Od 26 otoka CRS i Lošin je zapravo pilot projekt kao Lighthouse, takozvani, odnosno svjetionik, koji je u puno kraćem roku trebao dostaviti i razraditi strategiju, dok su ga slijedili Korčula, Hvar i Brač. Njihove su tranzicije nedavno finalizirane, nisu još finalno i potvrđene, odnosno završene, ali evo, ovo je prilika, ja mislim, prva nakon Hvara da možemo čuti zapravo što se sve odradilo na našim otocima. Mogu da ne duljim, naravno, jer mislim da je puno važnije čuti što se na otocima napravilo. Tajništvo je, da, kako si rekao, produžio mandat zahvaljujući koroni i situaciji sa pandemijom do 1.11. To bi značilo samo da ćemo one aktivnosti koje nismo mogli isporučiti zbog korone produžiti preko ljeta i malo iza ljeta. Što se tiče nekog novog natječaja za tajništvo, koliko čujem, on je u nekoj najavi i da, fokusirat će se na provedbu ovih tranzicija, odnosno na podršku otocima da izrade investicijske studije, odnosno da razviju projekte i prioritetne aktivnosti kroz novo tajništvo. Što se tiče samih agendi, naime, one su, iako evo, imali smo razno raznih upita sa evropskih otoka, pa bi svako malo pitanje bilo kako da financiramo projekte. Međutim, jako puno ljudi nije napravilo još strategije, barem ne onakve kakve bi bile prihvatljive za investicije. Tako da ovo što smo napravili sa tajništvo, nijako je jako puno pitanja bilo da li je to još jedna strategija koja će ostati na polici, i bilo je jako važno da zapravo svi skupa budemo svjesni da želimo i da ćemo naći načina kako ćemo zapravo stvari provesti, da to ipak ne bude još jedna strategija. Puno evropskih otoka zapravo, a i naših pogotovo, nema strategiju konkretno baš energetske tranzicije. Jako je važno da razumijemo njezinu važnost i vjerujem da ćete kroz predstavljanje narednih nekoliko minuta zapravo njihovih strategija
dobiti uvid u to koliko je tu i informacija i koliko je tu zapravo važnih stvari na jednom mjestu kroz koje će se moći kroz narednih 10 godina zapravo pratiti napredak i na kraju krajeva prilagođavati nekom novom dobu, s obzirom da smo svjesni da nam je korona donijela jako puno dobrih stvari, rekla bi, barem iz moje percepcije, jer mi se čini da više nećemo morati trošiti toliko vremena na objašnjavanje šta je to održivi razvoj, samodostatnost, energetske tranzicije, sigurnost hrane i takvih stvari. Mislim da je to sada ne baš svima postalo skroz jasno, ali mislim da je jedna kritična masa dosegla jedan level gdje je vrijeme sada na nama da damo alate, rješenja, načine i pristup financiranju za realizaciju projekata. Pa evo, ja bih se ovim završila i pozvala kolege da predstave svoje tranzicije, a i svih nas da se u narednim nekoliko godina budemo lighthouse u svojim zajednicama i radimo na ovim stvarima zajedno i u suradnji sa svim ostalim dionicima, kako u Hrvatskoj, tako i u Europskoj uniji. Evo, Majo, ja ti se zahvaljujem na uvodu. Uvod je optimističan jer očito sa tajništvom se ide dalje i velike su stvari napravljene u ovom pripremnom periodu. Ja bih se htio zahvaliti ako je tu s nama i ako nas sluša, prijavio se je i doktoru Škrlecu koji je svojevremeno nama bio domaćin u parlamentu kad smo evo, kao jedna mala otočka delegacija, par nas sudjelovali na onoj prvom potpisu ugovora vezano za deklaraciju o pametnim otocima koja je naravno potakla onda i komisiju da realizira ovaj projekt tajništva za otoke i da otoci dobiju jedan poseban prostor i u kasnije i u financiranju, ali i u medijima i tako dalje da se to promovira. Evo, veliko je zadovoljstvo bilo da smo u onom prvom valu uspjeli Cres Lošinj arhipelag promovirati u taj prvi pilot Lighthouse, kao što je Maja rekla. Nama je bilo izuzetno dobro što smo taj projekt završili negdje prije nove godine kad se radio energetski, klimatski i energetski plan za Hrvatsku koji je morao biti dostavljen do kraja godine. Pa sam ja često u argumentima kad smo imali prilike raspravljati dok je on bio u raspravi, onda rekli koliko je taj Cres Lošinjski tranzicijski plan zapravo avangardniji i aktivniji nego onaj nacionalni. I onda je to potaklo možda i na neke mjere koje smo uspjeli još malo doraditi da bude i aktivniji nego što je prvotno bio zamišljen. S nama je dr. Ugo Tojić koji je evo, inicijator cijelog tog pokreta na Cres Lošinju. Ja ga pozdravljam, on je ujedno i direktor Otočke razvojne agencije. On je bio taj koji je na otoku uspio zapravo pomiriti i dovesti na kup, što bi mi rekli ovdje, sve one dionike koji su potrebni da bi se ovakva tranzicija uspješno napravila. Vjerojatno će kroz svoju prezentaciju kratko proći što je zapravo u toj strategiji važno, ali i možda nam reći što se u 6 mjeseci od Hvara dogodilo, odnosno 7, i da li su tu napravljeni već neki pomaci vezano za taj strateški dokument koji nam je predstavljen bio. Ugo, izvoli. Ugo, unmute se. Ispričavam se, govorio sam. Ajde, se čujemo, da. Eto, kažem, hvala lijepa na uvodu, lijep pozdrav iz Cresko-Lošinjskog otočja, iz Otočne razvojne agencije. Ja bih se prije svega htio zahvaliti i kolegi Kostasu dole u Grčkoj što je pokrenuo tu inicijativu, ali kolegi Jardasu i timu iz Re Kvarnea koja je organizirala ovaj event, tako da zbilja možemo svi skupa podijeliti ta nekakva iskustva koja smo do sada stekli. Ja u svojoj prezentaciji neću ići u nekakve detalje, pokušao sam staviti u tu prezentaciju par onih ključnih možda elemenata koji su zanimljivi svima vama. Sad pokušat ću podijeliti screen, ako ću uspjeti da vidim, samo da... Jel se vidi? Vidi se, vidi. Evo,
Znači, ja bi za one koje možda nisu, da ponovimo malo o Cresko-Lošinjskom otočju, to je ukupna površina od 509 kvadratnih kilometara. Po posljednjem popisu stanovništva to je bilo negdje oko 11.000 stanovnika, znači ne previše stanovnika. Otočje ima, osim Cresa, koji je najveći otok i Lošinja, tu su Unije, Susak, Vele Male, Srakane i Ilovik, kad govorimo i Sveti Petar, ajmo reći, kad govorimo o samom otočju. Treba naglasiti da imamo dvije jedinice lokalne samouprave, grad Cres, koji upravlja teritorijem 2/3 otoka Cresa, da tako kažem, a grad Mali Lošinj upravlja svim ostalim otocima i južnim dijelom otoka Cresa. Navodim možda ovako jednu zanimljivost, znači 2018. godine je na cijelom otočju bilo oko nešto malo više od 1 milijun noćenja u mjesecu kolovozu, i kad to podijelite sa 30 dana, to je jedan ekvivalent recimo od 33.000 i nešto i pol stanovnika. Znači, vidi se ta razlika u stanovništvu između zimi 11.000 i ljeti još tri put toliko, i naravno da onda sva ta masa stanovnika, novih stanovnika, turista, u biti traži i više energije i kapacitirane infrastrukturne sustave. Što smo mi radili za tu tranziciju? Otočna razvojna agencija se tu pojavila u ulozi promotora te inicijative. Znači, mi smo se u ime cijele otočne zajednice prijavili na tu inicijativu, i kad smo bili izabrani, krenuli smo kao koordinatori. To govorim o siječnju mjesecu 2019. godine, znači prije godinu i pol dana. Mi do tada nismo imali nekakvih većih iskustava vezano uz energetsku tranziciju, poput recimo susjednog otoka Krka, koji je davno već bio krenuo i napravio neke i dokumente, analize stanja. To je za nas praktički bio početak. Mi smo imali inicijativu izgradnje ove velike solarne elektrane, koja je, evo, izgradnja je krenula prošlog ponedjeljka, da tako kažem, nakon što je dobivena građevinska dozvola. I imali smo inicijativu na otoku Unije kao samoodrživi otok, o čemu ćete čuti nešto malo kasnije, ali ostalo nije, kao zajednica se nismo time bavili. Znači, krenuli smo praktički od nule, sastavljen jedan tranzicijski tim od 6 članova, to su bili predstavnici komunalnog poduzeća, otočne razvojne agencije i predstavnici gradova Cresa i gradova Malog Lošinja. I krenuli smo u tu avanturu, potpisali smo pismo namjere sa tajništvom za otoke i počeli okupljati dionike, i mi smo u jednom trenutku imali 40-ak dionika koje je potpisalo, priključilo se inicijativi i formalno je potpisalo izjavu o preuzimanju obveza provedbe te inicijative Čista energija za EU otoke. I sa tim dionicima smo mi bili u kontaktu dok smo pisali taj tranzicijski plan, i imali smo 4 formalna zajednička susreta. Plan sadrži, kao i svi ostali planovi, jedan dio inicijalne analize i jedan dio tih strategija i ciljeva koje smo napravili na temelju analize.
Ono što sam htio ovdje naglasiti je da iz te analize koje smo mi napravili nekako proizlazi da gotovo 60% emisija CO2 dolaze iz prometa. Da li to pomorski ili cestovni promet, najviše pomorskog prometa. Tako da kad bi mi tu uspjeli napraviti nekoliko većih aktivnosti u tom dijelu, mi bi automatizmom smanjili udio tih emisija iz prometa sa nekoliko aktivnosti. Dok sad kad gledaš zgradarstvo i to, moraš jako puno zgrada, privatnika i to uključiti da relativno mali postotak i smanjiš. To je sad samo jedan ovako općeniti komentar na sadašnju situaciju. Onda mi smo pokušali definirati jednu viziju za 2030. godinu, vrlo jednostavnu viziju koja se u biti bazira, fokusira na angažmanu zajednice. Znači, mi smo rekli da je 2003. da bi Cresko Lošinjsko otočje trebalo biti pametno, te energetski samodostatno, a lokalna zajednica energetski pismena, mi smo tako to definirali, i aktivno uključena u energetsku tranziciju, što će omogućiti dosezanje ugljične neutralnosti do 2040. godine. To je prilično ambiciozan plan, a kao što sam rekao, mi tu računamo na uključenost svih dionika lokalne zajednice. Stupovi energetske tranzicije, to je po nekakvoj šemi koje je tajništvo za otoke nam predstavilo. Oni su imali kao prijedlog 4 stupa, mi smo tu stavili 5 stupova. Proizvodnja električne energije, grijanje i hlađenje, cestovni prijevoz, pomorski prijevoz, i mi smo dodali taj nekakav 5. stup horizontalne neke strategije, odnosno više osvješćivanje, to opismenjivanje dionika. Tu sam naveo, u svakom od tog stupa mi imamo 5, odnosno vidite, 5, 4, 3, 4 takozvane strategije. Znači, nekoliko mjera unutar svakog stupa koji predviđaju određene aktivnosti. Nešto ću samo kasnije pokazati na idućem slajdu o proizvodnji električne energije, ali sad bi se referirao na taj pomorski prijevoz, gdje mi mislimo da imamo kao dosta dobre potencijale da budemo pioniri u tom nekom novom pomorskom prijevozu zbog kratkoće relacija, vrlo frekventne linije, jako puno putnika imamo, znači ta linija je rentabilna, i tu bi se pionirski mogao recimo uvesti na liniji Valbiska-Merag, možda čak i jedan električni trajekt, jer baš prolazi podvodni kabel od Valbiske prema Mergu. Znači, nema infrastrukturno, ne bi bilo teško pripremiti priključke, da tako kažem, za punjenje tog trajekta. Problem je sam trajekt, ali recimo mi bi mogli čak i biti predvodnici u tranziciji trajekta s dizela na možda na plin u toj nekakvoj međufazi, jer smo odmah do LNG terminala, ako će sad taj terminal krenuti, onda bi ga mi mogli iskoristiti. Kasnije ćemo sigurno čuti komentar kolege Piršića na tu našu ovo ideju, ali mislim da je neizbježno imati takvu jedno tranzicijsko razdoblje gdje mi možemo onda eventualno nekakve prednosti geografske koje imamo iskoristiti i biti jedan od pilota.
i sunčanih elektrana, htio sam samo reći da mi do sad imamo 10 integriranih sunčanih elektrana na području Otočja sa negdje 0,7 megawatt kapaciteta. Rekao sam, u ponedjeljak je krenula izgradnja ove prve elektrane u Orlecu od 6,5 megawata. U fazi je izrada dokumentacije za ovu drugu elektranu u Orlecu od 4,5. Onda ima jedna elektrana, o kojoj ću nešto kasnije samo reći, od 0,5 megawata u Porozini. U sklopu projekta na Unijama je nova elektrana od 1 megawata, koja je isto sad u fazi projektiranja. I tu je elektrana na području jedinice lokalne samouprave grada Malog Lošinja od 10 megawata. Znači, mi računamo negdje da do 2022. u idućih dvije godine je vrlo realno da će praktički skoro sve te elektrane biti u proizvodnji i one će zadovoljavati 50% potreba za električnom energijom cijelog otoka. Mi u prostornim planovima više nemamo mjesta za nove elektrane i sad ako želimo doći do nekakvih 100%, tako kažem, ili povećati postotak proizvodnje električne energije u odnosu na električnu energiju koju Otočje troši, morat ćemo staviti nove elektrane u prostorne planove. Što se tiče akcijskog plana za 2020. godinu koje smo mi napravili na temelju našeg projekta tranzicije, znači plana tranzicije, mi smo se nekako definirali da bi identificirali projekte energetske tranzicije, znači radili na nekoliko ključnih projekata, prioritetnih projekata i pripremali nekakvu projektnu dokumentaciju, identificirali javne izvore financiranja za te projekte, radili na energetskom upismenjavanju dionika, eventualno ažurirali u hodu neki dio programa energetske tranzicije i naravno surađivali s ostalim otocima koji su uključeni u inicijativu. A dvije stvari iz akcijskog plana koje su nama vrlo bitne, koje ću posebno istaknuti, a to je sporazum gradonačelnika. Znači, mi do sada nismo imali potpisani taj sporazum gradonačelnika. Grad Mali Lošinj ima potpisanu inicijativu, deklaraciju u biti o pametnim otocima, gdje mi imamo u strategiji navedeno da bi se toj inicijativi trebao priključiti grad Cres, ali bilo je u strategiji navedeno da ćemo se priključiti sporazumu gradonačelnika i mogu reći da je gradsko vijeće prije evo niti 10 dana u Malom Lošinju na sjednici donijelo odluku o prihvaćanju toga sporazuma, znači 25.9. A ta odluka je stavljena na dnevni red sljedeće sjednice gradskog vijeća grada Cresa. Znači, mi taj jedan formalni dio vezan za taj sporazum gradonačelnika u roku od nekih 15 dana ćemo imati što se tiče odluka jedinice lokalne samouprave. A kasnije ćemo pokrenuti i samu proceduru potpisivanja sporazuma. Što se tiče izrade sekapa koji slijedi nakon potpisivanja samog sporazuma, grad Cres je uspostavio suradnju sa Energetskim institutom Hrvoje Požarom, koji radi na jednom Interreg projektu Hrvatska-Italija pod nazivom Response, u sklopu kojeg je predviđeno da se napravi taj sekap za grad Cres. Ono što mi mislimo kao Otočna razvojna agencija i ovo zajednička inicijativa, da mi budemo uz stručnjake instituta Hrvoje Požar dok oni budu izrađivali sekap za grad Cres i po sistemu learning by doing probat ćemo sami izraditi sekap
za grad Mali, za grad Mali Lošin. U akcijskom planu 2020, ono što sam rekao, prije spominjao onu elektranu malu od pola megavata na Porozini, ideja je da osnujemo lokalnu energetsku zadrugu koja bi prikupljanjem sredstava od lokalnih dionika i po potrebi i šire prikupili dovoljno sredstva za investiranje u tu elektranu, znači da bi ta elektrana bila u vlasništvu energetske, ajmo je tako nazvati, začetka energetske zajednice Cresko-Lošinjskog otočja, i to nam je veliki sada izazov koji predstoji sad idućih par mjeseci. Ono što je bilo jako važno u izradi te energetske tranzicije, plana energetske tranzicije, da to bude participativni proces bottom up, i na temelju toga procesa i iskustva koje smo mi imali, mi imamo u planu osnovati, mi smo ga nazvali savjetodavno vijeće za provedbu tranzicije, koje bi na neki način pratilo ono što je zapisano u samom planu. Koordinator tranzicije bila bi Otočna razvojna agencija. I moram se pohvaliti da mi smo uspjeli od sredine ožujka u Otočnoj razvojnoj agenciji zaposliti voditelja tranzicije koji se sada 8 sati, da tako kaže, u punom radnom vremenu bavi samo provedbom toga plana. I to je za mene veliki uspjeh, s obzirom da sam rekao da prije godine pol dana mi nismo imali ništa, a sad već imamo i čovjeka koji grad Cres, grad Mali Lošinj, nešto u manjoj mjeri i Primorsko-goranska županija financira u tu svrhu. I ovo je posljednji slajd koji prikazujem. Mi smo pokrenuli jednu Facebook stranicu i izradili smo jedan mali logotip Pametno otočje Cres Lošinj. Taj logotip u biti smo napravili kao jedan derivat logotipa inicijative Ujedinjenih naroda za održivi razvoj, i kroz tu Facebook stranicu i korištenjem tog logotipa mi bi u biti htjeli ono što smo prije govorili o opismenjavanjem naših dionika, koristiti to za promociju te ideje energetske tranzicije i općenito održivog razvoja. Mi još nismo došli do razine, ajmo reći, medijske eksponiranosti mog prijatelja Fidela, prijatelja Piršića, ali on će nam sigurno isto pomoći na to putu. Evo, to bi bilo sve s moje strane. Hvala lijepa. Ugo, ja se najsrdačnije zahvaljujem na ovoj lijepoj prezentaciji. Posebno mi se sviđa ovaj zadnji slajd koji još nisam imao prilike vidjeti, ali to govori da idemo prema nekakvim modernim tehnologijama, grafičkim simbolima i nekakvom digitalnom dobu, naravno koji koristi sve moderne tehnologije da bi ova tranzicija uspjela. Ja bih molio sve sudionike, odnosno paneliste danas, da se drže svoga vremena i da probamo učiniti ovu diskusiju dinamičnom, ali naravno i poticajnom, ne samo za vas koji prezentirate vaše otoke, nego za sve koji nas slušaju sa drugih otoka, i da ovo bude zapravo poticaj njima da krenu ovakve akcije. Treba se pokrenuti, treba početi, a onda kad počnete, onda sve skupa nekako ide kao ona snježna kugla kad je zarolamo, pa onda je sve veća i veća i ima sve više zapravo pristaša. Na kraju se to pretvori u lavinu. Ja bih sada pozvao dragog kolegu Ivana Zokovića, koji je, evo, već dugo godina prisutan u Hrvatskoj kroz svoju zelenu energetsku zadrugu i kroz Reskop, ali kao naravno korijeni nisu vuku dole prema ovom prelijepoj Korčuli, tako da je on odlučio pomoći svojim sugrađanima i svojim iskustvom i svojim znanjem i sa svojim timom koji ima dole,
Pa ga ja pozivam evo da nam predstavi što se u međuvremenu događalo na Korčuli i kako su zapravo prvi rezultati ili podaci koje ste skupili rezultirali nekakvim mjerama koje planirate napraviti na Korčuli. Ivane, izvolite. Hvala lijepa, hvala na predstavljanju. Tako je, u pravu ste, znači evo, otočki korijen je nekako ne bljede lako, tako da evo, čin je nekakva suradnja se uspostavila kroz pokret otoka na samom otoku Korčuli. Ukazala mi se prilika da kao aktivni član pokreta otoka dođem na Korčulu i pokrenem cijelu tranziciju, a naravno onda i sa sobom nosi to znanje koje je došlo iz, ajmo reći, iz pozadine tih zadruga. Tako da evo, ja ću sad podijeliti moj ekran. Nadam se da sad je ovako. Evo. Da li vidite prosto što ja ovako malo gledam, imam više ekrana, pa ja se nadam da vidite dobar ekran. Znači, ono što ja nisam nikako mogao izbjeći, a to je da ponesem taj duh zajednice i pokrenemo tu energiju koja latentno stoji na hrvatskim otocima. Naravno, Korčula je ovako specifična zbog, ajmo reći, svoje i bliskosti sa kopnom, a i udaljenosti, i nekako je administrativno podijeljena tako da je na neki način i predstavljalo izazov okupiti sve te dionike u izradu same strategije, znači na zajednički jedan stol. Ali, kako bih rekao, iz tog razloga što je Korčula kao pionir, točnije, pardon, kao sljedbenik, znači pilot projekata Cresa i Lošinja, tako smo i mi imali taj, ja vam reći, duži mali period gdje bi mogli učiti od ajmo reći, naših kolege i primijeniti to na samu otok Korčulu. Ono što sama tranzicija je imala naglasak, a to je da pogledamo kako će budućnost izgleda, što nas očekuje ili što baš mi planiramo da želimo dostići do nekakvog 2030. godine. Pa tako smo gledali u principu što je energetika danas, a što energetika nosi u budućnosti. Definitivno, kao što sam slajd kaže, dešavat će se decentralizacija, ljudi će biti u nekakvom fokusu energetike budućnosti i nećemo više biti samo pasivni, znači korisnici, da samo onako koristimo energiju i plaćamo, nego ćemo ujedno i biti i proizvođači te energije. To naravno potvrđuju i studije koje su radile u suradnji sa Reskopom, a i pokret otoka i Zelena energetska zadruga jesu članovi Federacije energetskih zadruga u Europi. Pa tako ta studija pokazuje da negdje do 2050. polovica stanovništva će biti u mogućnosti proizvoditi svoju električnu energiju, što u konačnici je pozamašan broj od 264 miliona ljudi. Naravno, to smo mi htjeli i nekako kanalizirati i fokusirati za Hrvatsku, pa taj podatak od 41% ukazuje da i u Hrvatskoj postoji plodno tlo za realizaciju građanske energije. Ono što naravno mi težimo, a to je taj održivi energetski sustav. Znači da se decentralizira proizvodnja, da se potakne lokalne inicijative, da se udruže, bilo da su to kroz nekakve zajednice, nevladne organizacije ili zadruge, i da ti projekti koji ta lokalna zajednica generira, vrijednost koja je ostala u lokalnoj zajednici. Svjesni smo u medijima da često se spominje kako zelena energetika nosi nekakve nova radna mjesta. Nama je bitno da mi stvorimo strategiju koja će omogućiti razvoj lokalnog poduzetništva, znači nekakva diversifikacija poslovnih aktivnosti, da nekako se odmaknemo, vam reći, od turizma kao tako. Naravno, postoje sad pitanje, pa zašto to smo radili? Pa evo, ovdje slika jednog kabela koji je
evo, on se nalazi između otoka Korčule i poluotoka Pelješca i on je bio u jednom periodu oštećen od strane sidra jednog broda i to nas samo dovodi u svjesnost koliko, bez obzira koliko hrvatski otoci uživaju u povezanosti elektroenergetskoj bar povezanosti sa kopnom, ali su vrlo krhki. Znači, mi moramo mimo toga što jesmo povezani raditi na tome da budemo što više energetski dostupni. Znači, to je ona decentralizacija koju smo pričali, znači da se na samom otoku proizvodi energija, a da kabeli na neki način služe ili za transakciju električne energije ili za nekakav takozvani backup, znači kada ne dovoljno se generira električna energija na samom otoku. Ono što je bio naš zadatak kao tranzicijskog tima, izraditi taj strateški plan za cijeli otok. Znači, mi smo energetsku tranziciju nekako stavili u fokus i ono što nam je bilo bitno da kroz izgradnju zajednice, znači, uključimo sve dionike i napravimo taj plan, ali naravno imajući u vidu i financijski koncept kako to ostvariti, što kroz nekakvu viziju i akcijske korake definiramo kroz tranziciju. Pa, hodogram aktivnosti, moram priznat, ovo je bio jedan hodogram aktivnosti koji smo slagali na početku, naravno, sve do nekih ožujka, travnja, išlo sve po planu, svi znamo zašto, jel? Ali evo, nekako, nakon tog perioda, recimo, prikupljanja podataka i obrade podataka, koje moram priznat da je bilo dosta izazovan, zbog, kako bih rekao, mi, sad na Korčuli bar to sigurno vrijedi, ali ne znam za ostatak Hrvatske, ali definitivno ne mjerimo i ne prikupljamo onako sistematično podatke o našem potrošnju. Dešava se da neki potrošači, bilo da se riječ o poslovnom sektoru ili o javnom sektoru, da nisu sigurni 100% na što točno troše svoje resurse, koji je to energent, kako napraviti nekakve preinake i poboljšanja. Tako da ovaj prikupljanje podataka se malo i više razvuklo nego što smo mi mislili, ali definitivno ono što je krenulo na dobro je ta nekakva aktivacija lokalnog stanovništva. I ono što smo definitivno vidjeli, a to je da način na koji mi možemo doći do naše tranzicije da se pouzdamo u provjerene tehnologije. Znači, nešto što funkcionira, nešto što smo sigurni da će pokazati građanima da ima smisla uvoditi energetsku tranziciju na otoku, naravno paralelno raditi na malim i na velikim projektima uz sinergiju svih sektora. To smo postigli na način da smo kontinuirani dijalog imali sa našim korisnicima. Izrazito nam je bilo bitno, znači, potrebe lokalnih ljudi, da izgradimo to povjerenje, a ne bili osnažili tu istu zajednicu kako bi ona bila moguća iznjedriti jedan takav projekt kroz investicije od te lokalne zajednice. Ono što nam je, recimo, jedan od prvih koraka bilo, je pokretanje energetskog infocentra. To je doslovno, znači, fizički smo imali prostor gdje smo na tjednoj bazi ponudili građanama jedan vremenski okvir od 9 do podne, gdje su oni mogli doći sa svojim pitanjima, gdje smo mi njima onda odgovorili i gdje smo ih onda uputili i usmjerili u onom smjeru u kojem je pokazalo, jel, kroz nekakvu analizu podataka koji su oni nama bili donijeli. Naravno, uz sam taj fizički imali smo i online podršku, znači, konstantno imali smo pokrenuli smo e-mail adresu, ljudi su mogli javljati i naravno uz taj sam fizički prostor gdje su mogli doći infocentar, obavili smo radionice po cijelom otoku i naravno pridružili smo se kolegama, našim poznanicima
na radiju, gdje smo imali radio emisije, gdje su se ljudi mogli direktno javljati sa pitanjima, tako da smo probili taj jedan mali onaj jedan, namo reći, led, ne bili podigli svijest lokalnom stanovništvu, jer nekakav, zadnja faza prvog koraka bi bila osnovati lokalnu energetsku zajednicu. Ona je na otoku Korčuli kao takva osnova, ali je bila neaktivna, još uvijek je neaktivna. Evo sad smo u procesu da to ponovo revitaliziramo i da pokrenemo projekte na samom otoku. Zašto zadrugu? Pa ako se sjeti onog prvog istraživanja, pokazalo se da će zadruge biti nosioci tih projekata u budućnosti i mi smo htjeli, znači, evo, na temelju tog istraživanja, da to bude lokalna energetska zadruga na otoku Korčuli. Ono kad smo rekli kao što bi to radili, onda smo izabrali provjerene tehnologije koje su prisutne. Znači, Hrvatska ima, pogotovo južna ili primorska Hrvatska, ima velike potencijale. Znači, sunčani sati su tu. Nažalost, Hrvatska je posljednja ili na samom začelju u Europskoj uniji po korištenju fotonaponskih sustava, a da ne pričam te takozvane građanske energije. Tako da smo si zadali, kao tim smo si zadali ideju da želimo u tom smjeru raditi, i jedan od projekata je da napravimo grupno ulaganje. Tako da smo pokrenuli proceduru prikupljanja projektne dokumentacije za jedan takav projekt. Vi ćete kasnije na slajdovima o čemu je riječ. I kad uzmete što to grupno ulaganje je, nama je ideja da to radimo kroz zadrugu, da prikupimo investitore i da pokažemo da i na hrvatskim otocima je moguće napraviti jedan takav projekt. Naravno, mnogo je beneficija zašto graditi projekt kroz kampanju grupnog ulaganja. Vi praktički nekako radite doslovni ono bottom-up pristup, gdje ljudima dajete jedan transparentni model gdje oni mogu direktno uložiti u društveno korisne projekte i naravno pripomoći nekakvoj energetskoj neovisnosti i korištenju čistih tehnologija na samom otoku. Tako da, evo, jedan od naših projekata za koje smo već pokrenuli korake ka prikupljanju projektne dokumentacije su sunčane škole otoka Korčule. Sami koncept ili ideja je da iz svih pet jedinica lokalne samouprave se izabere jedan školski objekt, bilo da je to riječ o sportskoj dvorani ili samoj školi ili područnoj školi, i da se postavi fotonaponska elektrana, ne bi li se smanjili troškovi za električnu energiju na samom objektu, a potreban novac bi, naravno, uz prijavu na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, bi skupili kroz grupno financiranje od strane lokalne energetske zadruge. Sad trenutačno smo u procesu mjerenja potrošnje, izrade studije izvodljivosti, nakon čega, naravno, slijedi i sama kampanja i postavljanje elektrane. I ono što je nama cilj, smanjenje emisija stakleničkih plinova na samom otoku. Drugi projekt koji isto tako intenzivno radimo je fokusiran na takozvane mikrosolare ili fotonaponske elektrane na samoopskrbu. Znači, ideja je kroz istu lokalnu energetsku zadrugu skupiti što više zainteresiranih građana, ne bi li se napravila jedna skupna prijava na natječaje Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost koji sad slijedi u sljedećem razdoblju, i da omogućimo ljudima da doslovno kroz onaj energetski centar koji smo već imali prilike upoznati, kroz njega da se na jednom mjestu ljudi upoznaju s procedurom, da dobiju informaciju na koji način mogu se prijaviti, da im pomognemo prilikom skupljanja projektne dokumentacije, da im obavimo samu prijavu. I kako smo ono rekli da smo svjesni da moramo raditi i na malim i na velikim projektima, tako da smo ujedno i pokrenuli projekt
poslovne zone sa fotonaponskom elektranom i izradili smo studiju, znači studiju potencijala. Znači sama poslovna zona je u procesu izrade prostornog plana, usvojen od županije, sada je na redu grad da se usuglasi sa planom višega reda, a mi smo u međuvremenu izradili studiju i znači potencijala na koji bi to način moglo izgledati. Znači, zamišljeno da postoje proizvodni pogoni sa fotonaponima na samim krovnim površinama uz fotonaponsku elektranu na tlu pored same poslovne zone, tako da poduzetnicima i obrtnicima i svim zainteresiranim koji bi bili korisnici te zone omogućimo čistu energiju i znači kompetitivnu cijenu. A naravno sve na lokalno proizvodnje. Uglavnom, znači nekakav dugoročni cilj što mi sad vidimo što ćemo raditi u nadolazećem periodu na otoku Korčuli je definitivno povećavanje udjela obnovljivih izvora energije, a prije toga nam naravno slijedi da što više osvijestimo građane na otoku Korčuli, a nekakva budućnost bi bilo uvođenje pametnih mreža i tehnologija skladištenja, jer nam se uvidjelo da postoji jako veliki broj objekata na otoku Korčuli koji nemaju priključak na električnu energiju, a koriste se tokom godine. Tako da, namo reći, korak dva bi bilo da krenemo i tim putem, da nekako malo i pričekamo, da vidimo što će istraživanja i pokazati na Unijima, pa da onda tako nešto i primijenimo tu na otoku Korčuli. Evo, ja vam se zahvaljujem na pažnji i otvoren sam kasnije za pitanje. Ivane, ja ti se zahvaljujem na ovoj prezentaciji Korčule, stvarno je evo, konstruktivna, proaktivna. Ja ću ponoviti nekoliko ključnih riječi koje je Ivan rekao, a to je demokratizacija onih resursa koje imamo na otoku, potrošnja na licu mjesta, nova radna i zelena mjesta, radna mjesta, upotreba domaće komponente u cijeloj toj tehnologiji. Dakle, sve ono što ne slušamo sad ovim energetskim aferama na nacionalnom nivou, dakle, sve bi, ja bih rekao, skoro suprotno, ali to nam zapravo sve mora skupa dati snagu da u ovom dijelu izdržimo i da ono što smatramo da je dobro za naše otoke, zapravo da je dobro i za cijelu Hrvatsku i da nastavimo tim tempom. Jer ako ćemo gledati prema tome što se događa ovih dana na nacionalnom nivou, onda vidimo da to sve suprotno od onoga što mi, evo, uvodno dva predavanja smo imali. Ja evo bih pozvao sada gospođu Mariju Jakas sa otoka Hvara. Ja sam imao prilike upoznati na Hvaru vrlo kratko kada nam je bila dragi domaćin, a da vidimo šta se evo u energetskoj tranziciji događalo kod njih u narednih 10 minuta. Evo, Ana, izvolite. Zahvaljujem. Slobodno vi mene prekinite nakon tih 10 minuta, jer ukoliko se zanesem, teško da ću popratiti vrijeme. Dobar dan svima polaznicima i panelistima. Nadam se da uživate. Ivane, samo ekran ugasit, molim. Samo Ivan ugasi ekran pa da imamo. Evo, super, hvala Ivane. Samo sekundu. Da podijelimo. Slide. Okay. Naravno, kao što već znamo od početka, 26 otoka koji su zadovoljili uvjete natječaja tajništva za čistu energiju. Četiri su Hrvatska, to jest tri i jedan je arhipelag. Otok Hvar spada zapravo pod jedan od tri otoka koja su zapravo followeri i mislim da je nešto što se možemo pohvaliti je ta velika brojka s obzirom na
veličinu države i, i brojku sveukupnih prijava, ali također je meni osobno zadovoljstvo što iz iste županije su čak dva otoka ta koja su zadovoljila uvjete natječaja i koja su zapravo prošla i krenula u samu izradu energetske tranzicije. Možda je moja prezentacija bitno malo drugačija od prijašnjih, zato što sam se više bazirala na ono što treba istaknuti, što smo mi dobili podatke prilikom analiza i radionica i online upitnika s građanima, gdje se zapravo pokazalo da kronično fali nekakvih osnovnog znanja općenito o energetici, o energiji i uštedama i načinu korištenja i svemu onome što je zapravo nama koji imamo nekakvog bazičnog znanja normalno, se pokazalo na radionicama da je to ono što kronično fali i definitivno se slažem s Ugom da jedan od ključnih prvih koraka mora biti jesu edukacija stanovništva i osvještavanje o samom energetskom konceptu i zapravo smjerovima razvoja energetske tranzicije za cjelokupan otok. Evo, ovo je prikaz otoka Hvara i njegov smještaj u području Splitsko-dalmatinske županije. On zapravo je jedan od većih hrvatskih otoka, ali njegova površina se, kasnije ćemo vidjeti u slajdovima, zapravo je povećava zato što ima i tri, zapravo jedan kompleks otoka, to su Pakleni, Zečevo i Ščedro koji zapravo pripadaju otoku Hvaru i zapravo čine jedan, mogli bi reći, mini arhipelag. Temelj energetske strategije, kao što je Maja u samom uvodu rekla kada je objašnjavala o tajništvu i njegovom principu rada, uvjeti sami za izradu ove energetske strategije su bili da se aktiviraju svi stupovi, te da se međusobno povežemo i zajednički zapravo radimo na ovoj samoj energetskoj strategiji. Imamo četiri ta stupa, to je lokalna samouprava, civilno društvo i organizacije, poduzetnički sektor i obrazovne institucije. Na Hvaru jesu uključene svi i jednim dijelom su uključeni i vanjski, a to su nam obrazovne institucije, fakulteti i akademije, kojih naravno mi na otoku nemamo, već imamo osnovne škole i srednjoškolsko obrazovanje, pa smo taj dio uključili s kopna. Ovako zapravo izgleda pregled razvoja strategije energetske tranzicije. Mi smo kao followeri trebali raditi u dva dijela, imali smo godinu dana. Prvi dio jest otočna dinamika i on je trebao biti predan nakon samih 6 mjeseci, nakon čega je slijedilo revidiranje tajništva za otoke i zapravo drugi dio i sveukupna finalizacija dokumenta je predana krajem svibnja za otok Hvar, također pretpostavljam da je i za kolege za ostale otoke. U prvom dijelu smo imali općenite podatke o otoku i prikupljanje podataka te mapiranje sudionika i zapravo praćenje nekakvih regulativa i normi na nacionalnoj razini, ali i na europskoj. Tako da imamo sve na jednom mjestu popisano te možemo pratiti daljni razvoj. U drugom dijelu zapravo smo se bazirali više, bar hvarski dio, se bazirao na razvoj što veći broj smjerova kako bi se ostvarila ta strategija. Znači za pojedine sektore, kao što je Ugo rekao, na primjer promet, smo radili više smjerova kojim bi se mogli ostvariti ta naša otočna tranzicija. Ovo je otok Hvar u brojkama, po zadnjem popisu stanovništva iz 2011. godine, on broji 11.000 stanovnika. Ljeti se, uključujući i turiste, se zapravo taj broj enormno povećava i zapravo dolazi do ogromne potražnje za količinom energije i zapravo korištenjem energije. Broj otok Hvar zapravo ima kilometara površine kvadratnih, skoro 300, ali s pripadajućim otocima kojim sam u priješnjem navela je 314 kilometara kvadratnih. On je energetski povezan sa kopnom i to je dalekovod koji zapravo ide Split, Brač, Hvar i Korčulu povezuje na predjelu grada Starigrada je trafostanica koja nam zapravo iz Starigrada pruža dalje električnu energiju, se razdjeljuje na cijeli otok
i to je zapravo ta ključna točka gdje zapravo mi dobivamo iz dalekovoda energiju za cjelokupan otok. Jednim dijelom što je možda fascinantno, pogotovo zato što je otok Hvar tako razvikan, jest da dio istočni dio otoka zapravo poprilično je neopskrbljen električnom energijom. Imamo, na primjer, jedno cijelo mjesto sa stanovnicima koji uopće nema ni električnu, pristup električnoj energiji, pa tako ni vodi. To je nešto što je zapravo šokantno za sve ljude koji nisu toliko upućeni u detalje vezano za razvoj otoka Hvara. Potencijali sunčeve energije po mjerenjima zapravo insolacije jesu da otok Hvar pripada u nekakvih 1550, možda malo manje, kilovat sati na metar kvadratni, što zapravo nama govori da smo, i mi imamo jedan ogroman potencijal sunčeve energije na Hvaru, te bi zapravo trebali u tom smjeru se dalje razvijati, što i jest učinjeno kroz smjerove energetske tranzicije u samom dokumentu. Ono što je meni drago najviše od svega je to što se kroz radionice koje su započele prije virusa COVID-19 se pokazao se veliki interes građana za ovu temu i njihovo sudjelovanje. Nažalost, nakon prvog ciklusa trebaju slijediti drugi, međutim nastupila je takozvana karantena. Te smo nakon toga odlučili da bi mogli pustiti online upitnik koji je bio proslijeđen svima sudionicima, ali tako smo i zamolili lokalne samouprave i turističke zajednice da podijele svojim kontaktima kako bi se zapravo dobila detaljna analiza stanja i zapravo onoga što stanovništvo otoka Hvara želi, gdje smo zapravo pitali ih kako oni vide razvoj otoka, gdje i ta pitanja su bila obvezna za ispunjavanje, tako da nije moglo biti prijeskoka. Tu sam navela nekoliko sljedećih grafičkih prikaza da vidimo kako je trenutno stanje na otoku Hvaru i ono kako stanovništvo Hvar vidi, jer do 2035. odluka je nekako u razgovoru sa stanovništvom pala na to da se 2035. stavi kao ključna godina do koje ovaj plan ima za cilj ostvarenje svojih aktivnosti koje su navedene. Ovo su potrošnje tipičnog hrvatskog kućanstva kojeg mislim da smo upoznati. Vidimo da je zapravo zagrijavanje i rashlađivanje prostora i samo kuhanje unutar prostora su najveći potrošači i ono što zapravo jest najključnije u tome svemu jest zapravo korištenje energenata koji to odrađuju, zagrijavaju prostor, rashlađuju i koriste se za kuhanje. Na otoku Hvaru, na temelju analize i online upitnika i samih radionica, možemo zaključiti da većina stanovnika su zapravo energetski potrošači. Jako mali udio je onih koji su potrošači i proizvođači, koji većinom na licu mjesta i potroše proizvedenu energiju, to je znači na njihovim krovovima se proizvodi energija i to su većinom objekti koji su u nekakvim uvalama i koji nemaju pristup energetskoj mreži. Dio o rashlađivanju prostora, ljudi, ono što je navedeno, većina ih koristi električnu energiju, ne poznaju, jedan mali udio koristi plin za rashlađivanje prostora, ne poznaju nikakve druge energente, niti obnovljive izvore energije koje bi mogli koristiti u samu tu svrhu. No, međutim, na radionicama je detaljno objašnjeno koje su im opcije. Također, s mailing liste koju smo prilikom radionica i online upitnika prikupili, redovito ih obavještavamo o novim tehnologijama, o novim uputama, o novim regulativama i tako dalje, kako bi i dalje ih držali u koraku s razvojem i u koraku sa novitetima koji se događaju na ovom polju, to jest na energetskom polju. Ovo je zapravo jedan dio o zagrijavanju prostora i možemo vidjeti da ljudi na Hvaru zapravo kombiniraju energente kako bi se ostvarilo zagrijavanje njihovih prostora. Dosta ljudi koristi loživo ulje i biomasu u kombinaciji kako bi se ostvarilo zagrijavanje prostora.
Jako mali udio je onih koji koriste obnovljive izvore energije i popriličan udio je onih koji koriste biomasu zajedno s električnom energijom kako bi ostvarili to zagrijavanje prostora. Ovo su jedan od pitanja da vidimo zapravo koliki udio je ostvaren i da li su se provodile mjere energetske učinkovitosti na njihovim objektima u čijem su vlasništvu. Kao što vidimo, većina ljudi zapravo je najviše odradila toplinsku izolaciju vanjske ovojnice, zamjenu stolarije i zamjenu rasvjetnih tijela, računajući kako će tako ostvariti najviše ušteda i zapravo sebi osigurati lagodniji život. Jer smatra se, svi smatramo, bar ja smatram da ušteda i energetska učinkovitost ne znači nekakvo štednja i sebi uskraćivanje, već zapravo sa zamjenom rasvjetnih, na primjer, tijela, možemo sebi učiniti život lagodnijim. Korištenje obnovljivih izvora energije na otoku Hvaru po ispitanicima, dobar udio je upoznat i koristi dizalice topline. Nakon toga nam slijede solarni kolektori koji su zapravo se iskazali kao i najupoznatiji, da je stanovništvo najupoznatije s tim i najčešće koristi. Fotonaponski solari, fotonaponske ćelije su u jako malom postotku zato što većina smatra kako su preskupa za njihove potrebe, što zapravo i leži na samoj činjenici da ljudi nisu upoznati sa razvojem tržišta i o padu cijena i koliko je sad zapravo se ljudi mogu i priuštiti sebi taj dio. Ono što zapravo je drago mi u samom sklopu radionice je iskazan interes za tri najčešće teme budućih radionica. Imali su široku lepezu ponuđenu kako bi zapravo vidjeli što je interesantno ljudima. Međutim, tri koje su najčešće birane je bilo razvoj tehnologije obnovljivih izvora energije, priprema projektnih prijedloga i uštede energije. Priprema projektnih prijedloga prilikom radionica i online upitnika smo shvatili da ljudi su jednostavno neupućeni. Tema im je interesantna, ali kada vide na ekranu ili na papiru svega onoga što trebaju pripremiti za nekakvu prijavu ili aplikaciju na Fond za zaštitu okoliša, ljudi se pogube i odluče sebi uskratiti taj dio jer računaju da im je lakše bez toga nego mučenje 2-3 mjeseca s papirologijom. Mislim da tu leži najviše neupućenost i trebalo bi raditi na osvještavanju stanovnika. Ovo je prikaz na Splitsko-dalmatinskoj županiji u kojem na otoku Hvaru, nisam sigurna da li se vidi, ali ova žuta tri krugića su u prostornom planu Splitsko-dalmatinske županije područja koja su određena za solarne elektrane. Imamo jednu na području grada Hvara, jednu imamo na području općine Jelsa i jednu na području općine Sučuraj. Dvije koje su zapravo u ovom trenutku su pripremne dokumentacije, izrada pripremne dokumentacije jest ova na području općine Sučuraj koja je zapravo na istočnim dijelu otoka i u gradu Hvaru također se sprema dokumentacija za solarnu elektranu. Po nekakvim parametrima ove tri solarne elektrane bi trebale biti tolike veličine da bi zapravo mogle zadovoljavati potrebe otoka Hvara što se tiče električne energije. I dodatni plus je to što je zapravo proizvedena iz obnovljivih izvora energije. Ono što je također kroz radionice istaknuto je energija vjetra. Ljudi su najčešće pitali za to zašto ne postoje vjetrenjače na otoku Hvaru i zašto se to ne bi moglo napraviti. Imamo dva odgovora na to. Zapravo prepreke su te zakon o gradnji, zato što po zakonu o gradnji na otocima 1000 metara od obale, to jest od mora, s obje strane, znači kilometar, se ne može postavljati vjetroelektrana, a otok Hvar je krajobrazno i površinski tako izgleda da zapravo na nijednom dijelu se ne može staviti vjetroelektrana, ne zadovoljavaju se parametri tih 1 kilometar od obale.
A i druga prepreka jest Zakon o zaštiti prirode i zaštićeni krajobraz kojim je otok Hvar većim dijelom zaštićen i također imamo i europsku regulativu Natura 2000 koja nam govori da preko jednog dijela otoka Hvara postoji migracijski put ptica, tako da su zapravo vjetroelektrane poprilična barijera što se tiče energije vjetra na otoku Hvaru. Tako da je sami koncept strategije energetske tranzicije najviše baziran na solarnoj i zapravo energiji proizvedenoj iz sunca, pošto imamo prepreku sa ostalima. Gospođa Marija, nezahvalna uloga moderatora je da ipak malo ubrza, ako može. Aha, može. Ok, može, dogovoreno. Hvala vam. Ništa. Energija iz biomase, mislim da poznamo taj dio, imamo znači drveno sječke, brikete, pelete, cjepanice, oni se smatraju obnovljivim izvorima energije, ekološki prihvatljivo i zapravo je pokazano kroz ove radionice da ljudi najčešće im je najprihvatljivije korištenje biomase za razliku od dizalica topline na otoku Hvaru. Smatraju kako im je to nešto što im je najbliže i priroda i sve ostalo te se mogu to priuštiti u svako doba. To je jest vrsta grijanja koju su oni najčešće koristili godinama i to je jedna navika iz koje će teško pogotovo starija populacija izaći. Što se tiče pomorskog prijevoza, ovo su dvije vrste, znači imamo iCat hrvatsku proizvodnju koja koriste obnovljive izvore energije, zapravo sunce za pokretanje motora. Imamo znači u Nacionalnom parku Mljetu jest jedan katamaran koji trenutno je pogonjen i možemo njega kao primjer uzeti kako bi se mogli na kraćim relacijama pored otoka Hvara koristiti pomorski prijevoz takvog vida. Ispod slika je zapravo uzeta s interneta i govori nam o američkom katamaranu koji je pogonjen na vodik. To je nešto što bi zapravo trebalo biti na duže relacije, povezivanje među otočno ili s kopnom, to jest Splitom. Tu imamo tablicu potrošnje energije na godišnjoj razini, ovo je podatak za 2019. godinu, Jadroliniji i na liniji s otokom Hvarom, gdje možemo zapravo vidjeti koliko je konačno utrošena energija samo na linijama koje povezuju otok Hvar s drugim otocima ili s kopnom. Vidimo da imamo tu ogromnu količinu megawatt sati proizvedenu, isto tako i emisijski faktor, zapravo štetni plinovi su proizvedeni u ogromnom broju i koji se mjeru u tonama. Na Hvaru imamo 12 automobila pogonjenih električnom energijom, dva su na hibridnom, i imamo također dvije punionice na električna vozila. Slijedite postavljanje treće u gradu Hvaru, što je zapravo s obzirom na razvedenost i dužinu otoka, se smatra da bi 3 do 4 punionice bile sasvim dovoljne za zadovoljavanje potreba punjenja električnih vozila na otoku i turista koji stignu, ljudi koji stignu s električnim vozilima na otok. Motorna vozila na otoku Hvar po podacima MUP-a i po količinama vidimo da zapravo ukupno je skoro 2000 emisija štetnih plinova, emisija CO2 u tonama je potrošena na otoku Hvaru u 2019. godini. Ovo je zapravo tablica sljedeća koja će nam prikazati ukupnu potrošnju električne energije na otoku Hvaru za cjelokupan otok. Imamo 2018. godinu kao prikaz i 2019. čisto da se vidi radi usporedbe zadnje dvije godine i emisije i proizvodnja emisija štetnih plinova u tonama da se vidi koliko je to povećanje. Kao što možemo vidjeti iz 2018. godine imamo emisija CO2 8609, dok već sljedeću godinu imamo skoro 9000 emisija CO2 tona. Mislim da sam ubrzala dovoljno, zahvaljujem na pažnji i prepuštam moderatoru riječ. Ana, zahvaljujem puno na vašoj prezentaciji koja me zapravo podsjetila na nešto što možda prethodni nisu toliko isticali, a to je energetske uštede i energetska učinkovitost. Naravno da je važno pored resursa obnovljivih izvora i nove energije štediti staro, sve što smo uštedili smo zapravo zaradili i možemo reinvestirati naravno i u nekakve druge. Pokazuje se isto da je veliki problem u tom energetskoj potrošnji zapravo, odnosno potrebama je pomorski i cestovni promet.
Dakle, to je i situacija i na Cresu, vjerujem i na svima, evo sad vidimo i na Hvaru. Veliki problemi, tu će trebati očito napraviti dodatne napore. Tako da, evo, ja se gospođi Ana Mariji Jakas zahvaljujem na jednoj prezentaciji, želim joj puno uspjeha u daljem radu i njenom timu. A sad me živo zanima zapravo kako je otok Brač, koji ima pored, ja mislim, Krka najviše jedinica lokalne samouprave od jadranskih otoka, kako je uspio pomiriti sve te razne političke opcije na jedinica lokalne samouprave na Braču u jedan zajednički projekt. Vjeran će nam reći kako je to poslije uspjelo na Krku. A evo, tu imamo jedinu zapravo promjenu u sadržaju. Smo jučer dobili da gospođa Ana Ivković neće biti taj prezenter, nego evo diplomirani inženjer Roman Kuzmić. Pa ja molim da se uključi i da nam prezentira kako se stvari odvijaju na Braču. I pozdrav Braču. Hvala. Pozdrav svima. Evo, hvala na uvodnoj riječi. Dakle, ja bih sam još jednom ispričao kolegi Slanu, da bi bila spriječena prisustvovati. Odmah bi dakle dao nekakav značaj, kolege su spomenuli dakle koliki dio u ugljičnom otisku otoka čini taj promet, pogotovo pomorski, plus to što dakle u sezoni imamo čak duplo malo veći. Ako se možete približiti mikrofonu možda, jer vas malo na prekide čujemo. Evo, hvala. Ne znam, je li mikrofon tu možda? Nisam sad sigurno. Sad je bolje. Evo, okay. Dakle, tijekom sezone je dupla potrošnja, pa dakle i odmah se dakle, prva pomisao za nekakav potencijal je ta solarna energija koja tijekom ljeta čini značajan udio u proizvodnji potencijalno. Pa evo, krenimo. Dakle, kratko, otok Brač ima prema zadnjem popisu nešto manje od 14.000 stanovnika sa trendom porasta, nešto manje od 400 kvadratnih kilometara i kao što ste rekli 8 jedinica lokalne samouprave, dakle 7 općina i grad Supetar. Udaljenost od kopna je 6 km i također je dakle povezan 110 km kabelom podmorskim, kao što je i kolegica Ana rekla, dakle to je taj isti vode koji ide prema Hvaru, distribucijska mreža na otoku je 35-10 kilovoltna, koja također zahtjeva nekakvu revitalizaciju zbog velikog opterećenja tijekom ljetne sezone. Da, evo već smo rekli i kolegica Ana Marija je spomenula, dakle velika ta insolacija koja je prisutna u svim tim nekakvim južnim dijelovima Hrvatske, plus dakle, otoci imaju tu privilegiju da mogu koristiti more kao veliki toplinski spremnik koji bi služio u projektima i izradi nekakvih dizalica topline kao odlično rješenje. Tranzicija, dakle, agenda je dakle, bila ajmo reći, prilogu su potpisali prošle godine u 3. mjesecu 18 odličnih sudionika u koje dakle, spadaju i Energetski institut Hrvoje Požar i fakultet Elektrostel u Zagrebu. I do sada smo imali dva sastanka s lokalnim sudionicima i evo, nadamo se do kraja ovog mjeseca predati dakle, tajništvo za EU otoke i treću i finalnu verziju naše agende. Dakle, ono što smo već rekli, na otoku Braču nema proizvodnje, a svi znamo da će, kolega Ivan je rekao da će u budućnosti se dakle, sve svoditi na nekakvu decentraliziranu proizvodnju na mjestu potrošnje, pa tako bi i za Brač, dakle, bilo odlično i što se tiče elektroenergetskog sustava da se nekako napravi dovoljno proizvodnih kapaciteta za električnu energiju na otocima kako bi se rasteretio, kako bi se mreža rasteretila. Moram se osvrnuti, dakle,
Rečeno je da ima puno jedinica lokalne samouprave i bilo je doista izazovno prikupljati podatke dakle, o trenutnom stanju na otocima, ali imali smo sreću što je, dakle, vidimo dolje nekakvi vremensku krivulju kako je 2009. već postao nekakvi energetski razvojni plan i Energetski institut Hrvoje Požar je sudjelovao u toj izradi, pa imamo dakle, podatke iz te godine koje su onda primijenjeni prema nekakvom trendu rasta stanovništva i nekakvim njihovim novim potrebama. Trenutno su dakle, u izradi agenda dakle, energetska tranzicija otoka Brača i Seka Brač, kolega Ugo je već spominjao. Gospodin Roman, probajte ovu bubicu što držite ovaj malo bliže, jer vas često se prekida. Evo, pardon. Evo, hvala. Da, ispričavam se. Dakle, otok Brač je dobro povezan s kopnom i dakle, ima trajektne linije do Splita i Makarske, ima i aerodrom. I, dakle, vidjet ćemo kasnije koliki udio u energetskoj potrošnji i u ugljičnom otisku otoka dakle, čini taj pomorski promet. Već sam dakle, spomenuo, dakle, Brač je mogao bi imati ulogu u stabilizaciji mreže instalacijom dodatnih proizvodnih kapaciteta. Evo nekakav energetski miks. Dakle, 67% čak čini električna energija u ukupnoj potrošnji, što dakle, to su zapravo sve one klima jedinice koje tijekom ljeta služe za rashladnju prostora tijekom onog vrhunca ljetne sezone. Nešto manje se koristi dakle, biomasa za ogrjev i vrlo mali udio dakle, ovo žulja i ukapljenog naftnog plina. Ovo bi, dakle, ovaj prikaz bih htio da zapamtite, dakle, čak 54% je prema našoj evidenciji udio u ugljičnom otisku čini dakle, taj pomorski promet. I u veliki potencijal bi imali nekakve nova plovila, dakle nove tehnologije na struju ili možda na vodik. I čak bi dakle, svi naši otoci imali nekakav benefit od uvođenja takvih plovila. U Europi imamo dakle, nekoliko primjera gdje su pomoću ne znam, Horizon 2020 sufinancirani takvi projekti i oni bi, dakle, takvi fondovi bi mogli pomoći prilikom realizacije ovakvih projekata. Ono što bi bila ideja dakle, tranzicije je postizanje neutralnog ugljičnog otiska do 2040. i naravno uključivanje otočne zajednice. Mislim da otok Brač je u nezavidnoj poziciji. Mislim da treba više nekako napora u tom smjeru uložiti kako bi se zajednica više uključila i nekako, preko nekakvih edukacija, radionica, da se stanovništvo bolje upozna sa novim tehnologijama i ono, dakle, benefitima koje mi to donosi. Nekakva primarna ideja dakle, je ona da bi trebalo sunčane elektrane bi trebale nositi kao energetsku tranziciju na svim otocima pa i otoku Braču, naravno sa mogućom instalacijom baterijskih sustava. I osim toga, dakle, neki dodatni projekti koji su dodatno navedeni u agendi, da, dakle, čak i detaljno razrađeni, projekti javne rasvjete, energetske obnove zgrada, dakle, s pomoć sredstava iz Fonda za zaštitu okoliša, na primjer, edukacijske mjere, te busevi za škole, postoji nekoliko udaljenih lokacija, dakle, na otoku,
iz kojeg djeca moraju putovati u škole, vrtiće i tako dalje, pa tu također postoji potencijal za primjenu novih tehnologija i osim toga postoje projekti za prijedlog projekata za podršku lokalnoj agrokulturi pomoću dakle, solarnih sustava navodnjavanja. I evo nekakav kratak pregled, dakle, primjer jednogodišnjih mjera. Prvo bih rekao dakle, da prostorni planovi općina nisu baš ažurni i ne slijede dakle, prostorni plan Splitsko-dalmatinske županije, pa je prvi korak nekakva izmjena i dopuna sa donošenjem dakle, lokalnih pozicija i lokacija za pozicioniranje sunčanih elektrana prema otoku Samcu, dakle, tamo su krenuli sa samo 2 hektara i dakle, otok Samcu je u 10 godina postigao neutralni ugljični otisak, pa bi skrenuo na to pažnju. Osim toga, bilo bi odlično povećati kapacitet dakle, u lokalnim jedinicama samouprave za energetsku tranziciju, dakle nekakve lokalne urede. Kolege iz drugih otoka su dakle, imali priliku to već napraviti. Tako to bih htio i otok Brač. Edukacijske mjere već sam spomenuo i dakle, već postoji nekoliko e-punionica pretežito u gradu Supetru, ali s obzirom da na profilu stanovništva, to jest turista koji dolazi na otok Brač, trebalo bi dodatno te kapacitete povećati. Eto, ukratko to bi bilo to. Više o tome u dakle, samoj agendi i dokumentu. Hvala. Evo, ja se zahvaljujem gospodinu Kuzmiću. I svakako mu želim da kao mladom inženjeru i ferovcu ostane na otoku i bude predvodnik sa svojim kolegama i prijateljima te nove energetske tranzicije na Braču. Pa ja ću malo rezimirati na kraju. Evo, kad smo sve čuli, ja sam zapravo oduševljen koliko se puno u zadnjih godinu dana napravilo, iako pretpostavljam da je sad to sve zbir dobrih želja i da su to strategije koje su napisane i koje će se vjerojatno i svojim tijelima i vijećima predstaviti kao takve, ali da su izvrsna podloga zapravo za ono što sada slijedi, a to je priprema projektnih dokumentacija, priprema projekata i tako dalje. I ako Bruxelles zaista usvoji ovaj naš energetski i klimatski plan koji nije loš i koji bi trebalo sad svaki koji dan biti i predstavljeni kao konačni, i ako se to pretoči u nekakve fondove na nacionalnoj razini kroz kohezijske i strukturne fondove, pa i moći koristiti eventualno i evropske fondove i te nove linije koje će se za otoke vjerojatno pojaviti u ovom idućem razdoblju 2021-2027, ja vjerujem da imamo veliku šansu puno ovakvih projekata i pokrenuti, završiti i stvarno se približiti one neko 2035, neko 2040, neko 2050, ali svi idemo nekako u istom cilju samoodrživosti i energetske samodostatnosti. Ja velim da je ovo veliki, veliki korak naprijed i da su otočke zajednice pokazale i Hrvatskoj cijeloj da se može i da svojom upornošću i proaktivnošću zapravo mogu biti predvodnici tranzicije u Hrvatskoj. Ne znam da li neko ima još komentar, ja sam gledao malo na komentare, nemamo previše pitanja, imamo nekakvih pohvala koje su došle evo, na račun toga što se sve s nama svi skupa, jer imamo nekoliko još interesantnih prezentacija koje se upravo tiču ove problematike. Pa ako nemate ništa protiv ili ako se neće neko ovoga časa javiti za riječ i nešto komentirati, ja bih krenuo na sljedeći blok, a on je vezan nešto što se i ovdje već spominjalo, a to su sporazum gradonačelnika, SECAP, klimatske promjene, a sve opet u vezi isto ovoga o čemu smo do sada pričali. Pa ću ja zamoliti mog kolegu Vedrana Krušvara, koji je tu kraj mene, koji će vam na engleskom pustiti jednu prezentaciju koju smo zamoljeni i koja je napravljena u sklopu sporazuma gradonačelnika. On će prepričati na hrvatskom vrlo kratko, čisto da steknete dojam šta se u tom segmentu događa. A iza toga ću evo kolegicu iz županije, Anu Vukušić, zamoliti da vam kratko prezentira jedan
projekt koji provodimo u sklopu Interreg Hrvatska-Italija, vezano za jedno područje koje nije otočko, ali je tu priobalno. Radi se o joint sekapu, dakle, gdje pokušavamo napraviti jedan zajednički sekap više jedinica lokalne samouprave zajedno na nekakvom području koje je klimatološki vrlo slično i infrastrukturno prilično isto tako dobro povezano, a to je zapravo možda i nekakva ideja da prema takvim nekakvim joint sekapima idemo i na našim otočkim zajednicama, jer nema smisla zaista na Krku recimo raditi sekap posebno za, ja ću sad reći, Omišalj ili Punat. Mislim da bi otoci trebali razmišljati o nekakvom inicijativi zajedničkog sekapa, jer su naravno kao takvi i imaju te slične probleme. Vedrane, evo ja ću te zamoliti da onda preuzmeš evo moju stolicu pa da onda krenem. Evo, lijep pozdrav svima. Samo da pronađem ovdje prezentaciju. Evo, moj zadatak je znači da vam predstavim. Šta ne vidim? Your screen share. Da mi pokazuje da djeluje. Evo, trenutak, samo imamo nekih malih poteškoća sa prikazom ovog dijeljenog ekrana. Ja vidim prezentaciju, ali očito ju se ne prenosi. Evo, mislim da je sad u redu. Kako izgleda to tamo? Znači, moj zadatak je da vam predstavim jedno izvješće koje je izradilo zapravo tijelo koje metodološki i znanstveno prati rad inicijative Sporazum gradonačelnika, to je Joint Research Center. To izvješće zapravo daje neku sliku stanja stvari u provedbi aktivnosti u ovoj inicijativi, koja je znači u posljednjih, ajmo reći, 5 godina nekako u prvi plan stavila prilagođavanje klimatskim promjenama. Znači sve jedinice lokalne samouprave koje pristupaju inicijativi Sporazum gradonačelnika obvezuju se izraditi ovaj akcijski plan energetski i klimatski održivog razvoja ili SECAP, kako ga volimo kraćeno nazivati. I u okviru toga od njih se očekuje da izrade jednu ocjenu rizika i ranjivosti za svoje područje i onda naravno u skladu sa prepoznatim područjima ugroze vezanim uz klimatske promjene donose se i mjere, odnosno plan
donošenja mjera koje treba realizirati u budućnosti. Ovo je znači neka slika stanja krajem 2019. nekih zaključci do koje su kolege iz tog Joint Research Centra koji prati inicijativu sporazum gradonačelnika, neki zaključci do kojih su došli. Ok, ovdje imamo kao neku početnu točku okvir o kojem govorimo. Znači, ovdje će biti riječi o jedinicama lokalne samouprave koje dolaze iz zemalja Europske unije i Europskog udruženja slobodne trgovine. U tom nekom okviru imamo ukupno 1922 uključene jedinice lokalne samouprave. Međutim, ono što je bitno primijetiti je da zapravo tek je manji dio tih jedinica lokalne samouprave do sada donio tu ocjenu rizika i ranjivosti pred klimatskim promjenama. Znači, to je zapravo situacija koja reflektira činjenicu da je inicijativa sporazum gradonačelnika tek u nekakvih zadnjih 5 godina stavila u prvi plan prilagođavanje klimatskim promjenama i to je na neki način oplemenilo ranija nastojanja vezana uz afirmaciju energetskih politika EU. Dakle, ono što ćemo ovdje čuti o prilagođavanju klimatskim promjenama na toj nekakvoj razini jedinica lokalnih samouprava, u principu se tiče ovog manjeg broja jedinica koje su do sada donijele tu ocjenu ranjivosti. Neke ću slajdove preskočiti kako bi stvar ubrzao. Evo, ovo je, ja mislim, nešto što bi nam bilo zanimljivo primijetiti. To su naime rezultati, ajmo reći, povratnih informacija koje je platforma dobila od strane jedinica lokalnih samouprava. Radi se o onome što jedinice lokalne samouprava vide kao najveće rizike vezane uz klimatske promjene. Ovom tirkiznom bojom su označene ugroze koje jedinice lokalne samouprave primjećuju u ovom času, a vezane su s klimatske promjene, a ovom žutom bojom vidimo znači nekakva rizična područja koja se vežu uz nekakvo predviđanje. Ok, ono što se izdvaja kao temeljno područje ugroze u ovom času jesu sigurno suše, zatim obilne padaline, šumski požari i poplave. A ono što se nekako procjenjuje da će u budućnosti biti najveća ugroza povezana sa klimatskim promjenama, to su valovi vrućina, znači ekstremne vrućine, opet suše, obilne padaline i šumski požari. Dalje, isto na sličnom tragu imamo po sektorima, znači ono što gradovi i općine vide kao najugroženije sektore i ono što procjenjuju da će biti najugroženiji sektori u budućnosti. U ovom času, dakle, sektor koji je po gradovima najviše ugrožen od strane klimatskih promjena je sektor zdravstva, ali slijede ga sektori vodoopskrbe, odvoznje smeća i sektor poljoprivrede i šumarstva. U budućnosti, međutim, kao okoliša i bioraznolikosti i sektor zgradarstva. To je nešto što je znači procijenjeno da će biti različito u odnosu na postojeće stanje. Ovdje sada prelazimo na neke observacije vezane uz same mjere koje su znači gradovi i općine donijele, a vezane su uz prilagođavanje klimatskim promjenama. Naravno, većina njih nije još provedena.
ono što su bili neki zaključci samog tima koji je radio ovu analizu je da mjere treba na neki način promatrati na tri razine. Imamo, u svakom slučaju, uvijek se ovdje naravno radi o mjerama koje odgovaraju na neki problem koji je generiran klimatskim promjenama. Međutim, ono po čemu se mjere razlikuju jest to da li one pritom u nekakvoj široj slici doprinose intenzitetu klimatskih promjena u budućnosti, da li ga umanjuju ili su neutralne prema klimatskim promjenama u budućnosti. Sad ćemo vidjeti za kraj neke primjere. Inače, ti primjeri su preuzeti iz platforme Climate Adapt, tako da za vas koje možda zanima više o primjeni i dobrim praksama, možete dobiti više detalja na web stranici Climate Adapt. Dakle, ovo je jedan primjer prilagođavanja problemu vezanom uz klimatske promjene. To je, kako vidite, na području Italije izgradnja, ajmo reći, nekakvih obrambenih sustava uz sama riječna korita, koji bi trebali pridonijeti tome da u trenucima kada se voda iz riječnog toka prelijeva, da je ona ipak na neki način kontrolirana i da uslijed toga ne nastaje veća šteta. Znači, to je primjer mjere gdje se zapravo intervenira u neki problem generiran klimatskim promjenama, ali istovremeno je učinak te mjere na nekakvu širu sliku vezanu uz intenzitet klimatskih promjena u budućnosti neutralan. Izgradnja brane neće ni pogoršati ni poboljšati situaciju sa klimatskim promjenama u budućnosti. Imamo međutim jedan zgodan primjer sa pozelenjivanjem, ajmo tako reći, gradskog područja. To je primjer iz Barcelone, gdje je znači na situaciju ekstremnih vrućina u gradu odgovoreno sadnjom drveća, programom sadnje drveća u gradu, što je znači osim smanjenja nekakve temperature u gradu, dugoročno i pridonijelo smanjenju intenziteta klimatskih promjena. To su znači mjere koje su možda idealne u nekakvom smislu očekivanog učinka na kraju. A one mjere koje su također prepoznate, ali bi ih trebalo nekako izbjegavati, jesu mjere, to možemo reći ovako slikovito, imamo primjer recimo općine koja se nosi sa sušom, kao rješenje gradi desalinizator, ali takav desalinizator za čiju je energetsku opskrbu nužno oslanjanje na fosilna goriva. I onda je to nešto što rješava problem generiran klimatskim promjenama, ali ga dugoročno loše utječe na situaciju s klimatskim promjenama. Evo, ovime bi ja zaključio i još jednom pozivam, ako ste zainteresirani za ove primjere, da posjetite platformu Climate Adapt. Evo, zahvaljujemo Joint Research Centru i gospodinu Hernandezu koji su nam ustupili ovu prezentaciju, kao i mom kolegi Vedranu Krušvaru koji je prezentirao. Gospodin Jardas već je najavio kolegicu Anu Vukušić iz Primorsko-goranske županije. Ona će nam predstaviti europski projekt Joint SECAP koji se provodi u okviru programa Hrvatska i Italija. Nešto već rečeno, a sada riječ prepuštam kolegici Vukušić. Dobar dan svima, evo ja vas pozdravljam u ime Primorsko-goranske županije. Kao što su kolege iz RE Kvarner već najavili, ja ću vam predstaviti projekt Joint SECAP kao jedan primjer lokalne adaptacije na klimatske promjene. Pa evo samo trenutak da otvorim prezentaciju. Evo, da li vidite? Je sve u redu? Je, dobro.
Pa evo, za početak nekoliko osnovnih informacija o samom projektu. Dakle, Joint SECAP, odnosno zajedničke strategije prilagodbe klimatskim promjenama u obalnim područjima, to je projekt koji se provodi u okviru Interreg programa prekogranične suradnje Italije i Hrvatske. Provedba projekta započela je početkom prošle godine, a planirani završetak je u lipnju sljedeće godine. Proračun projekta iznosi preko 2 milijuna eura, pri čemu se 85% financira iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Proračun Primorsko-goranske županije iznosi otprilike 200 tisuća eura, također se 85% financira iz ERDF-a. Nadalje, u projektu uz Primorsko-goransku županiju sudjeluje još 8 partnera iz Italije i Hrvatske, 4 iz Italije, 4 iz Hrvatske. Od hrvatskih partnera tu su Splitsko-dalmatinska županija, općina Vela Luka, Istarska regionalna energetska agencija i Međunarodni centar za održivi razvoj energetike, voda i okoliša. Glavni cilj ovog projekta je povećati znanja i kapacitete javnih vlasti na lokalnoj i regionalnoj razini u području prilagodbe klimatskim promjenama u obalnim područjima. Dakle, na taj način bi se omogućila integracija mjera klimatske prilagodbe u postojeće planove, takozvane SEAP-e, te usvajanje regionalnog pristupa kako bi se poboljšalo provođenje tih mjera, a to bi se izvelo kroz izradu Joint SECAP-a, odnosno u hrvatskom prijevodu SECAP bi značio zajednički akcijski plan energetski održivog razvitka i klimatskih promjena. U okviru Europske inicijative Sporazum gradonačelnika, mnoge jedinice lokalne samouprave u Italiji i u Hrvatskoj već su razvile takozvane SEAP-e, akcijske planove energetski održivog razvitka. Međutim, od 2020. godine više se ne izrađuju SEAP-i, već Sporazum gradonačelnika uvodi SECAP-e, to jest dodaje tu komponentu borbe protiv klimatskih promjena. Za razliku od SEAP-a i SECAP-a, Joint SECAP koji se razvija kroz ovaj projekt nudi zajednički integrirani pristup planiranju, jer se ne odnosi samo, znači, na jednu, ne izrađuje se na razini samo jedne jedinice lokalne samouprave, već omogućuje teritorijalnu suradnju više jedinica lokalne samouprave kako bi se omogućilo da politike i aktivnosti ublažavanja i prilagodbe klimatskim promjenama budu učinkovitije. Evo, u ovom tabličnom prikazu možemo vidjeti razliku između ovih dokumenata. Dakle, SEAP i SECAP se izrađuju za područje jedne jedinice lokalne samouprave, dok je Joint SECAP rješenje za dvije ili više jedinica lokalne samouprave koje imaju otprilike po 10.000 stanovnika svaka. Potpisivanjem sporazuma gradonačelnika SEAP-ovima su se potpisnice obvezale da će smanjiti emisije CO2 i drugih stakleničkih plinova za najmanje 20% do 2020. godine, dok je okvir za smanjenje istih emisija u SECAP-ima i Joint SECAP-ima najmanje 40% do 2030. godine. Eto, tu je ta bitna razlika. Također, SEAP-ovi su sadržavali samo mjere ublažavanja učinaka klimatskih promjena, dok SECAP-i i Joint SECAP-i će dodatno sadržavati i mjere prilagodbe klimatskim promjenama. Također, prije definiranja tih mjera potrebno je napraviti, kao što je kolega prethodno rekao u prezentaciji, procjenu rizika i ranjivosti od klimatskih promjena. To je jedan dokument kojim se utvrđuju relevantne opasnosti od klimatskih promjena i rizici za pojedine sektore. Sektori koji su obuhvaćeni
SECAP-ima, obuhvaćaju sektore koji su bili isto tako obuhvaćeni u SEAP-ima, znači zgradarstvo, promet, javna rasvjeta, industrija, lokalna proizvodnja energije. No, dodatno su obuhvaćeni i sektori prostornog planiranja, okoliša, bioraznolikost, ekonomija i ostalo. Također, za izračun rizika potrebni su podaci o, odnosno indikatori koji uključuju, znači, podatke o maksimalnim dnevnim temperaturama, broj sušnih dana, broj turista, postotak starosnog stanovništva, udio zaposlenih u određenom sektoru, znači uz ove koji su već prethodno korišteni u izradima SEAP-a. Nadalje, ovo su dvije glavne faze projekta Joint SECAP, znači prva faza je razvijena kako bi se izgradila zajednička metodologija za izradu zajedničkih SECAP-a, te podijelila znanja sa javnošću i dionicima o pitanjima vezanim uz strategije prilagodbe i mjerama energetske učinkovitosti. Druga faza je započela prenošenjem analiza i podataka na web platformu koja će služiti kao baza znanja, odnosno podataka o postojećim planovima te planovima koji će se tek izraditi. I ta web platforma će ujedno biti jedan od rezultata projekta. Možemo vidjeti da su aktivnosti projekta podijeljene u 4 radna paketa. Radni paket 1 i 2 provode se tokom cijelog trajanja projekta, dakle uključuju aktivnosti upravljanja projektom i koordinacije aktivnosti, te komunikacijske aktivnosti. Pod upravljanjem projekta tu mislimo na cjelokupnu koordinaciju projekta, administrativno-financijsko upravljanje, pripremu izvješća o napretku, suradnju, komunikaciju sa svim dionicima u projektu i nadležnim tijelima, dok pod komunikacijskim aktivnostima mislimo na aktivnosti promocije, organizacije događanja u koje su uključeni razni dionici. Te ove aktivnosti se smatraju dosta važnim s obzirom da se njima nastoji povećati svijest javnosti o mjerama i rizicima od klimatskih promjena. Tehničke aktivnosti provode se u okviru radnih paketa 3 i 4, a stručnu podršku u provedbu tih aktivnosti pruža Regionalna energetska agencija Kvarner. Dakle, radni paket 3, on uključuje aktivnosti definiranja i implementacije web platforme za podršku i praćenje zajedničkih SECAP-a. Dakle, kao što sam rekla, ona će služiti kao baza podataka, služit će kao potpora u planiranju mjera i praćenju rezultata provođenja tih mjera. Nadalje, na temelju rezultata iz radnog paketa 3 provodi se aktivnost, odnosno provode se aktivnosti radnog paketa 4 koje se odnose na definiranje i provedbu zajedničkih akcija za planove prilagodbe klimatskim promjenama. Aktivnosti u okviru ovog paketa uključuju suradnju sa dionicima prilikom definiranja najučinkovitijeg klimatskog scenarija za odabrano područje Primorsko-goranske županije, zatim sudjelovanje u događanjima, sastancima, fokus grupa u svrhu definiranja mjera. Te u završnoj fazi kroz aktivnosti će se nastojati izgraditi kapaciteti i educirati osobe koje će i po provedbi projekta nastaviti pratiti izvršenje rezultata. Prvi korak u planiranju zajedničkih SECAP-a bilo je definirati ciljana područja koja će biti obuhvaćena tim SECAP-om planom.
Dakle, možemo vidjeti sa ovog slajda po svim projektnim partnerima koja su to odabrana područja. Dakle, recimo Splitsko-dalmatinska županija će izraditi zajednički sekap za sve jedinice lokalne samouprave otoka Brača. Isto tako općina Vela Luka će izraditi sekap za otok Korčulu, dok ciljano područje Primorsko-goranske županije čine gradovi Kastav i Opatija, te općine Čavle, Matulji i Viškovo. Dakle, ove općine i gradovi, one će sudjelovati u provedbi projektnih aktivnosti prikupljanjem potrebnih podataka za izradu sekapa, te će te podatke dostavljati županiji i REI Kvarner. Isto tako sudjelovat će na brojnim sastancima i radionicama kako bi se definirale odgovarajuće mjere, kao što sam rekla. A u konačnici usvojit će, odnosno predložit će usvajanje sekapa nadležnim tijelima. Sada nešto malo o klimatskim promjenama u Hrvatskoj. Dakle, za potrebe izrade procjene ranjivosti i rizika za naše ciljano područje, bilo je potrebno prvo prikupiti podatke o budućoj klimi, te sukladno prikupljenim podacima, odnosno simulaciji buduće klime, očekuju se sljedeće klimatske promjene, znači porast temperature u Republici Hrvatskoj, ali isto tako na razini Primorsko-goranske županije i gradova i općina uključenih u projekt. Dakle, nadalje oborine prema prijašnjim analizama i budućim projekcijama mogu u nekim dijelovima Hrvatske biti u padu, a negdje u porastu. Na razini Primorsko-goranske županije očekuje se porast količina oborina. Te moguće su češće pojave ekstremnih vremenskih pojava kao što su oluje, toplinski udari i suše. Temeljem, znači, identificiranih klimatskih promjena koje očekujemo, identificirani su rizici za naše ciljano područje, a koji najveći utjecaj imaju na vodoopskrbni sektor, zdravstveni sektor i sektor turizma. Tako možemo vidjeti, znači, da su identificirani rizik od štete vodoopskrbnog sektora zbog značajnih sušnih perioda, zatim rizik od povećanja intervencija u zdravstvenom sektoru zbog eventualnih toplinskih udara, te rizik od ekonomske štete u turizmu uslijed ekstremnih vremenskih pojava. Rizici su procijenjeni kao srednji, što je u biti dobra ocjena, u biti ukazuje na dobar geografski položaj i razvijenost područja. Međutim, prilikom definiranja mjera bit će potrebno uzeti u obzir sve indikatore koji su definirani unutar ove procjene, jer će se mjerama trebati nastojati smanjiti ranjivost i izloženost područja. Nadalje, znači zaključno, evo ja sam bila dosta kratka, ovim projektom, znači, nastoji se pridonijeti poboljšanju praćenja klimatskih promjena na razini Primorsko-goranske županije, te će se smanjiti i minimizirati štetni utjecaj od klimatskih promjena, kao što će se iskoristiti potencijalne prednosti od tih klimatskih promjena kroz implementaciju rješenja definirana mjerama. Te, kao što je gospodin Jardas rekao na početku, ovakav pristup preporuča se za usvajanje i drugim otocima. Kao što vidite, eto, taj zajednički pristup planiranju nekako daje bolje rezultate i puno je učinkovitiji od izrade pojedinačnih sekapa. Evo, toliko od mene. Hvala vam na pažnji. Ako imate kakve pitanja, evo, stojim na raspolaganju.
Zahvaljujem kolegici Vukušić. Na chatu nemamo pitanja. Ako netko ima koje pitanje u odnosu na ovaj drugi blok, može dići ruku. Evo, mi se nadamo da će, na primjer, Joint Sekapa i ostale manje jedinice lokalne samouprave, kako u priobalnim područjima na kopnu, tako i na otocima, a pogotovo možda na otocima, slijediti taj primjer i također se odlučiti na stvaranje svojih zajedničkih sekapa. Evo, ako nema pitanja, ja bih pozvala gospodina Jardasa da nas uvede u posljednji, treći blok. Evo, niste me se riješili, samo što sam bio na ovaj, evo, kratka pauza. Zahvaljujem Ani na ovom krasnom predavanju i ono što sam i rekao i što je ona isto ponovila. Ako vidimo da je ovo ima zapravo smisla, već vidimo da ima smisla, mislim da takvim putem bi bilo dobro da krene, da krenu one jedinice lokalne samouprave koje su zapravo blizu jedna druge, imaju istu nekakvu komunalnu infrastrukturu, sličan promet, da se zapravo udruže i da naprave takav jedan plan koji će im koristiti kasnije u, u projektima. E sad smo na onom bloku gdje ćemo dati malo i nekakve druge primjere. Ne znam uopće kako najaviti ovaj Vjerana Piršića, njega ili volite ili ne volite, ali nikomu ne spori zapravo tu silnu energiju koju već desetljećima usmjerava i tu silnu emociju prema zelenoj tranziciji i onome što radi. Evo, pa ja bih zamolio Vjerana prije svega da nam reče malo i u dvije rečenice osvrt na ono što je do sada čuo i što se događa i na drugim našim jadranskim otocima, a naravno da onda ispriča i koliko može kratko ovaj priču sa Krka. Prije nego nam se Vjeran uključi, ja ću zamoliti svi koji su imali danas prezentacije da nam jave da li su voljni da te prezentacije možemo i dijeliti, da nam daju nekakvu suglasnost, jer bi mi onda po završetku ovoga webinara svima koji su se nama priključili, koji su nama na listi za na ovoj Zoom webinaru, podijelili zapravo te prezentacije, tako da ih i vi imate i možete ih dalje u miru pregledavati. Vjerane, evo, izvoli. Dobar dan svima sa otoka Krka. Prvo pitanje, da li me čujete dobro? Da li me čujete dobro? Odlično te čujemo, tamo nastavite. Da li vidite prezentaciju? Vidimo i to. Ok, kako si me pitao da malo prokomentiram, pa moram priznati se veoma zabrinut. Ona riječ koju smo čuli danas stotine puta je projekt ovaj, projekt onaj. Ja se bojim da će, kao što je civilno društvo u Hrvata bolilo od projektitisa, ovaj proces oboliti od projektitisa. Dakle, jednostavno, od previše projekata često puta se gubi meritum stvari. To ću probati argumentirati, pa ću na kraju prokomentirati. Prvi naslov ništa. Najkraće je otok Krk 2008. kad bila javna rasprava o novoj strategiji koju je tražila termoelektrane na ugljen, gdje je UNDP bio igrao smokvin list kao ulogu. Počela je priča sa energijom na otoku Krku. Prije je počela priča sa ostalim projektima kao otpad i tako dalje. I evo, prva ocjena. Imam dojam da imamo problem kao što je bio na otoku Krku do 2000. godine. Od rata do 2000. godine mi smo radili sa UNESCO-vim centrom u Parizu hrpu projekata održivog razvoja. Dolazio po cijeli autobus studenata iz Venecije sa sveučilišta da nam pomogne u tome. I dobili smo diplomu općina Omišlja 99. kao najbolja općina na Mediteranu za održivi razvoj u domeni Agende 21. I onda smo shvatili da nismo riješili niti jedan konkretan problem našeg otoka. I onda smo sve ukrenuli i počeli rješavati problem po problem, prvo otpad, tako dalje. Tako da mislim da malo više približavanja realnosti konkretnim rješenjima bilo bi dobro, jer to nas je spasilo zapravo da ne odemo previše u krivom pravcu prije 20 godina. 2009. sa Darkom solarni klaster u Rijeci, 2009. promocija solarni pozdrav Dalmacije od Krka do Korčula, isti problemi kao i danas postoje na otocima. Kad govorimo kod otoka, pogledajte samo koliko je bilo napravljeno studije na Braču, malo prije prezentacije. Dakle, ja se jako bojim da cijeli proces proizvodi brdo studija koje zapravo nema rezultate na terenu. A dobro, to je moje osobno mišljenje. 2012. prva zadruga u Hrvatskoj, ispričavam se na greškom, to se radi o noćas, druga u Kaštelima, 2013. usvajanje strategije, 2019. otok Krk energije, 2030. cilj da bude otok. Ono što nema vremena govoriti je zapravo ključno, to je pronalazak optimalnih poslovnih modela.
Dakle, niko nije govorio, čini mi se, o poslovnim modelima kako da projekt bude realiziran, kako da bude optimiziran, kako da bude održiv. To treba promisliti. Kratko, nas je 20.000 po zimi, 120 po ljeti, veliki problem, 112 gigawatt sati energije, 120 je bilo dok je bila Dina, preko 50% transporta i u konačnici trebamo imati 100 megawata obnovljivih, 60 megawata sunca, 80% na krovima, 30 megawata vjetra i 10 megawata ostalo, plus sve moguće uštede. Sve što je bilo rečeno stoji. Ove 2009. kad smo zaista temeljito prošli Jadran s Edrilisom, bili smo jako dugo na moru i uz par nekih velikih oluja i nevera, ovo je bila konferencija novinara u Splitu. Ono što bi recimo fascinantno je da niko nikada od svih recentnih projekata, procesa nije pitao za naše podatke iz 2009. koji su, vjerujte mi, još uvijek aktualni, čak i na nivou stakeholdera. Dakle, permanentno se rade neke nove studije koje ponovo izmišljaju toplu vodu. Ali dobro, to je svačije pravo. Ovo je Komiža, naš tipičan štand koji smo imali u svakom mjestu. Ovo je jedna digresija. Bivši predsjednik Josipović je bio podržavao bušenje nafte u Jadranu. I mi smo tišli kod njega, pokazali mu naše podatke, dovukli ga na Krk nakon mjesec dana. On je vidio na Krku 2.9. i 22.9. je bio u Njujorku na maršu za klimu sa Al Gorom, DiCapriom i cijelom tom ekipom. Dakle, ponekad je potrebno izaći iz svojih komoditeta civilnog društva ili neke organizacije i ući u neku jako bolnu, jako štetnu kampanju kao protiv bušenja nafte na Jadranu. Dakle, mi smo ovdje konkretno dovukli u Ponikve, to naše središte u Krku, predsjednika Josipovića i resetirali ga. Čovjek je od zagovaratelja bušenja nafte u Jadranu otišao na klimatski marš u New York u roku 20 dana. Potrebno je, kažem, ići ne samo u domeni projekta, nego daleko šire društveno djelovati. Ovo je bivši povjerenik za energetiku Europske komisije Šefčević, neki ga znaju. Dakle, treba raditi daleko šire od onako uskog kruga svojeg feuda. Trenutno na Krku imamo oko 100 malih u realizaciji, tako da će do kraja godine biti oko 150 malih fotonaponskih. Pokušavamo da rade lokalni dečki, pokušavamo da kupujemo u jedinu preostalu tvornici u Varaždinu. Cilj bude cirka njih 1000 do kraja desetljeća sa trećinom baterijskih sustava. Imamo sve ishodovane papire za 5+5 megavata veliku, čekamo da počnemo tender. Pokušali smo raditi na vjetroelektranama i odmah je nastao cirkus. I to je bilo dosta gadno, moram priznati, zbog ornitološkog rezervata. Ljudi kad govore o vjetru uopće ne računaju što se može dogoditi u lokalnim situacijama. I radi se na pripremi projektiranja, realizacije, optimizacije pametne mreže i mobility je punom zahvatu. Naše viđenje situacije u Hrvatskoj je da su uspješno pronađene nove forme političke patologije oko obnovljivih, to je frka oko vjetrenjača, što trenutno događa oko korupcije i svega. Permanentno se ide od početka iz početka, svaki novi val ponovo izmišlja toplu vodu. Sustav se vidio nova paradigma da je energetska tranzicija biti ključni civilizacijski iskorak, a ne neoliberalni poslovni pothvat. Dakle, community spirit mora biti daleko jači, mora se daleko više raditi na integracijskim faktorima, daleko više na poslovnim modelima. I ono što je ključno, kao informatičar ću vam reći, svaki sustav kad se u njega utisne inteligencija i iskustvo, on se optimizira. Ovdje ne vidim taj proces. I ono što zapravo vidim da se najveći dio projekata događa kao vanjski, dakle pojavi se neki projekt, pa ima neki novaca i onda na kraju projekta se otvori butelja vina, popije i projekt nestane u roku od 6 mjeseci. To je moje iskustvo najviše, ali možda se ne slažete s njime. Malo još fotokomentara, ovo je račun moje malenkosti za struju za prošli mjesec minus 102 kune. Kao što vidite, ovdje sam proizvod daleko više nego što sam potrošio. Igrao sam se sa baterijama, baterije su na bazi solina, na bazi litija. Dakle, nije neko dijete u Africi to napravilo, ne gore, daleko se bolje pune i prazne i tako dalje. I ovo je ključno, dakle, to je Energy Management System. Kao što vidite, to je podatak, čini mi se, od 17.3. kad smo proizvili skoro 25 kWh sati energije, potrošili 14. Sa mrežom smo imali interakciju kako smo imali, baterija je bila skoro puna. Sad treba staviti elektroautomobil, dizel za topline, toplu vodu i pametne utičnice. Zaključno, meni ovaj proces jako liči na informatiku 80. godina kad ste morali platiti IBM-u ono, od pola milijuna maraka na više da bi rekli dobar dan. I onda se pojavili PC koji su jako
postepeno puno sporije nego van Hrvatske razbili monopol velikih hostova, Univaca, ICL-a, IBM-a. Ja sam informatičar po vokaciji, pa to govorim. Pilot projekt je bilo Univerzijada, kad je došlo 600 PC-a i 400 printera u Hrvatsku, koje smo uspješno umrežili i to niko nije vjerovao uz velike diverzije tima profesora Sakača koji je razvio prije softver za olimpijadu u Sarajevu, koji je htio prodati 7000 dolara softvera od IBM-a i 17 miliona dolara host od IBM-a. Što to govorim? To govorim zbog toga što čini mi se da je ovdje potrebno imati jedan uspješan pilot projekt koji će razvaliti cijelu priču. Ovako se može prčkati još desetljećima. Dakle, dobiš projekt, pa nešto potrošiš novaca, pa malo se družimo, malo radionica. To je prođeno 2009. godine, što se meni tiče osobno. Moraš ići na konkretne rezultate, na konkretne poslovne modele, na konkretne pilote sa ovakvim brojkama, koje će ti moći pokazati drugima da je priča uspješna i da se po efektu domina širi dalje. Tako je bilo u Njemačkoj, tako je bilo u Holandiji, ne znam kako je bilo u Danskoj, ali ove dvije zemlje dobro i nešto malo Švedsku znam koliko je bilo kod njih. Dakle, potrebno je se fokusirati, to isto kao u ratu. Ne možeš napasti sve, ne možeš braniti sve. Ti se moraš fokusirati na točku gdje će se napraviti prodor, gdje ćeš pokazati da je sustav daleko kompleksni, daleko izazovni nego što izgleda sada, samo usmjereno pametnu mrežu, i na kraju kada imaš na prodoru rezultat, trebaš ga optimizirati i ponuditi drugima kao paket rješenja. Meni se čini da se troši jako puno resursa, jako puno energije, jako puno vremena na previše frontova i bolje se fokusirati i riješiti dva otoka u Hrvatskoj do kraja, pa onda ostali mogu kroz matricu poslovnog procesa koju treba uvesti malo korporativnog planiranja zapravo cijelu priču. Kroz matricu se može, grassroot projekti sa nekim otocima gdje nemaš dovoljno ljudi ne može stvoriti, točka. Toliko od mene. Evo, ja se najtoplije zahvaljujem gospodinu Pišiću. Ako oni koji ga dobro i dugo poznaju, ovo vam je pohvala, tako da znate, to nije sad bila nekakva kritika, on je sad malo to rezimirao, ali zapravo poticaj i ono, podsjetila me jedna riječ koju je možda pri kraju upotrijebio, a to je domino efekt. Dakle, ono što je sada strašno bitno je da upravo projekte koje ćemo realizirati pokažemo drugima da se može i da to je jednostavno jedan put koji treba ići. Ja bih predložio još prije nego dam evo riječ gospodinu Medvedu i Krajačiću koji su na projektu Unije, ja bih predložio da se mi možda svakih 6 mjeseci ovako sastanemo na jednom webinaru, možda mi ili više nas ili da nam se pridruže i drugi, da pričamo zapravo o projektima koji su uspješni, koje smo napravili na našim otocima, da jednostavno budu podstrek drugima, da se može i da jednim upornim radom, dugogodišnjim radom, morate znati, u energetici nema kratkoročnih projekata, nego sve su to dugoročni projekti, dugoročne pripreme, tu treba paziti okolišu i o svemu drugome i da ti projekti budu kako se spada napravljeni i uredni. Evo, ja ću sad samo uvodno reći o projektu Malom otočiću Unije, na kojem smo već prisutni preko 10 godina, na kojem 10 godina zapravo provodimo određene projekte, na kojem je kompletno napravljena javna rasvjeta u međuvremenu, na kojem smo pred 2 godine pustili u rad desalinizator pitke vode, na kojem smo lani montirali malu fotonaponsku elektranu koja danas čini pogon takvog desalinizatora i gdje smo imali evo sreću uspjeti dobiti jedan Horizon gdje sada sa partnerima radimo na kompletnoj energetskoj neovisnosti Unija. U sklopu toga će se napraviti jedna fotonaponska elektrana malo veće snage, 1 megavata. Po prvi puta u Hrvatskoj radimo jedno baterijsko postrojenje od 400 kW koje će služiti kao skladište energije za dane kada nemamo dovoljno energije sunca i zapravo bit će sasvim dovoljno za one rezidentne, ja bih rekao, stanovnike Unija koji su tamo. Radi se i prva faza vodoopskrbe i odvodnje koja će opet biti poticaj i za dalje možda i novi razvoj poljoprivrede, dolazak mladih na otok sa djecom, to je u konačnosti onaj jedini cilj da se priječi depopulizacija, a odnosno da stvorimo uvjete da i mlade familije mogu živjeti i raditi na Unije, koristeći naravno sve one moderne tehnologije koje nam danas stoje na raspolaganju. Evo, to je samo jedan mali uvod, a
Stalno me kopkavo pitanje, sad ću prozvat kolegu Damira Medveda iz Ericssona Nikola Tesla, vidim da nas pozorno sluša i dr. Krajačić sa FSB-a, koji su isto partneri u ovom projektu. Što mu ova palma radi dole, je li je to sad nešto sa Maldiva pa je zapeo tamo, ili je to oni kao što modni guru imaju, uvijek se mijenjaju pozadinu, uvijek su zapravo u nekakvoj dnevnoj sobi. Pa Damire, daj nam najprije otkri tu tajnu, a onda kreni sa svojom prezentacijom koja će pokazati zapravo na koji način skupljamo podatke na otoku da bi iz toga zapravo izašli neki rezultati. Evo, Damire, izvoli. Pa da, dobar dan svima. Da vam otkrijem malo tajnom, to su vam pozadine koje su vam dostupne u Zoomu inače. Tako da možete, ako hoćete, se zvezati s nekim prijateljima i reći da ste na dalekim Maldivima, ali nažalost nisu Maldivi. Ja mislim da su naše unije bolje od Maldiva. Nemamo virtualnu pozadinu za Zoom sa unijama, morat ćemo to u nekom sljedećem pokušaju kad budemo na unijama ga snimiti. Evo da, naime, mi se nalazimo tu na kraju ovog webinara, međutim, čini mi se da uopće se nismo dogovarali specifično oko detalja, ali mislim da je dobro da na kraju zaključimo sa jednom temom koja nije čisto energetska, nego je više se tiče građana, odnosno potencijalnih korisnika svih tih novih tehnologija. Znači, za razliku od možda drugih elemenata ili drugih projekata u okviru tog velikog Izolae projekta, koji se odvija, dakle, na Sjevernom moru, odnosno na Baltiku i na Atlantiku, to su Bornholm i Madeira. Nekako je jedan od ciljeva projekta na unijama, osim ove energetske i druge samodrživosti, zapravo da uspostavimo jednu čvršću suradnju sa građanima i da vidimo zapravo koje koristi građani bi trebali imati ili otočani od tih čuda koja će se tamo postaviti. Pa bi evo ja sad za početak podijelio s vama, znači, screen i da vidimo onda te slajdove. Ne znam da li su vidljivi slajdovi. Je, vidi se sve odlično i čujemo. Je, super, ok. Znači ovako, znači ono što je glavna, ja bih rekao, tema je održivost. Dobro je Vjeran rekao malo prije da brojni projekti traju neko vrijeme, projekt završi, svi se raziđu i nakon toga se čeka neki novi projekt i tako od projekta do projekta. Ono što bi zapravo trebalo promijeniti je da projekt kad se realizira na neki način bude u njegovu građenoj samodrživosti i da onda na taj način možemo osigurati da kad projekt jednog dana bude gotov, postoje neki mehanizmi koji će omogućiti da on dalje nastavi svoj život. Sad, nažalost, tu uvijek imate taj jedan problem da se često kompanije ili privatni interesi, privatnici, dakle privatne firme, gleda se zašto bi neko u toj cijeloj priči zarađivao. Međutim, nema održivosti bez nekakvih prihoda i bez nekakvog stupnja monetizacije. Tako da, ovo što pokušavamo na unijama napraviti je upravo ta ideja da se zapravo projekt napravi na način da on donese direktne i ekonomske koristi samim stanovnicima, dakle da bi stanovnici bili imali interesa živjeti dalje u skladu sa nekakvim, ajmo reći, projektnim vizijama, idejama u kontekstu nekih ušteda i slično, oni moraju imati od toga korist. Isto tako korist mora imati i jedinice lokalne samouprave na čijem prostoru se to odvija i naravno, ne najmanje važno, mora imati komunalna poduzeća ili davatelje određenog tipa usluga. Dakle, jedino ukoliko svi ti dionici, kako mi to lijepo kažemo, uspiju dobiti nekakvu korist, bilo ekonomsku, bilo društvenu, bilo socijalnu ili neku treću, četvrtu, onda ima nade da će se projekt nastaviti dalje samostalno odvijati u budućnosti. Znači, ono što je važno, dakle, ideja je uspostaviti jedan takav ekosustav koji će svima donijeti prednosti. Sad, važno je isto razumjeti da veliki problem je svih tih projekata koji izvana dolaze i koji se ono teleportiraju na određeno područje, da ukoliko oni se ne provede odgovarajuća edukacija i uspostavi kvalitetna suradnja s lokalnim stanovništvom, i oni ni u tom slučaju neće imati određenog, dakle, neće imati prilike da budu uspješni. Znači, ključni elementi su projekta je kako uspostaviti taj neki komunikacijski, prije svega, ekosistem i kako stvoriti neki sustav u kojemu će se to razmjenjivati. Sada kad gledamo na unijama jedan i na otocima Hrvatske veliki problem, masovno iseljavanje stanovništva. Dakle, djeca odlaze u druge gradove, na kopno,
I taj proces je već sada praktički na nekim područjima gotovo irreverzibilan. Znači, mi moramo jednostavno napraviti, okrenuti taj pilu naopako i omogućiti da korištenje novih tehnologija ili potpuno novim pristupom, da postanu ta obalna područja ili otočna područja atraktivna za doseljavanje, kako bi neki novi ljudi sa nekim novim vještinama, nekim novim znanjima, pogotovo stranci, pa onda i sa novcima, mogli omogućiti da se neka zajednica unaprijedi, da mi dobijemo nove i bolje rezultate. Znači, kad gledate, ja se inače intenzivno bavim u širem smislu cijelom teorijom i praksom pametnih gradova, ali to su i regije i ostale stvari koje imamo na našem području. Dakle, ideja je da neki elementi pametnih gradova, kao što su tehnološke inovacije, apsolutno se mogu preslikati na područja šire. Dakle, bilo da je to gorsko neko područje, u ovom slučaju otočno područje. Ono što je važno, da se smart city tehnologije nisu copy-paste, one se ne mogu direktno prenositi, nego cijeli taj postupak stvaranja ili kreiranja neke, odnosno kreiranja neke sredine da bude, ajmo reći, pametnija, mora biti primjeren upravo toj sredini. Dakle, on se mora dizajnirati da bude specifičan za tu sredinu. Prema tome, inovativne usluge, kad govorimo o bilo kakvom tipu, od prometa preko distribucije energije ili vode ili baratanja sa otpadom, on mora biti zapravo dizajniran za tu specifičnu zajednicu. I sad je ono važno da u toj zajednici i oni imaju nešto za reći. Dakle, ključno je pitanje uspostave i uvođenja novih tehnoloških sustava koji će nam omogućiti da otok bude pametniji, da li to doista građanima treba. Veliki broj projekata u svijetu propada zato što građane ili korisnike nitko ništa nije pitao, pojavila se neka tehnološka kompanija, ona je nešto poinstalirala i onda na kraju zapravo ljudima to ne bilo prihvatljivo. Znači, jedan od važnih elemenata ovog projekta na Unijama je ta konstantna interakcija sa građanima i da onda njih kroz ovaj proces testiranja pitamo, dobro, da li to što smo mi zamislili i tehnološki realizirali, njima ima smisla. Jel oni doista žele vidjeti u realnom vremenu potrošnju vode i struje na svom mobilnom uređaju? Jer oni doista žele sa svog mobilnog uređaja, recimo, upaliti ili ugasiti neko trošilo u njihovoj kući ili zatvoriti neki ventil itd. Znači, nešto što je možda nama, ajmo reći, inženjerima zanimljivo, možda u konačnici ljudima i nije zanimljivo. A ako jest zanimljivo, dakle, da li su oni to spremni koristiti samo kad je to besplatan servis, ili su možda spremni nešto u biti platiti nekako mali iznos da bi taj servis mogli koristiti. Dakle, to su ključna pitanja, zato što ona navode općenito na taj pitanje održivosti. Dakle, ako je neko nešto spreman platiti, onda će biti vrlo vjerojatno da je ta usluga u principu će biti održiva. Sad, ono što je važno u cijeloj stvari, da cijena te nekakve nove usluge koju ćemo kreirati, ona mora biti primjerena, kako se to lijepo kaže, financijskom kapacitetu lokalne populacije. Znači, vi ne možete imati nekakav servis koji će vama u realnom vremenu davati podatak o potrošnji vode ili struje ako će to koštati nekoliko stotina kuna mjesečno. To onda neće niko uzeti takav tip pretplate. Ali ako to košta 10 kuna, onda je vrlo vjerojatno da će se ljudi odlučiti, dakle, potrošiti tih par eura za dodatni komoditet, ali i za mogućnost da u relativno kratkom vremenu i ukinu, odnosno spriječe nekakve dodatne troškove i slično. Sad možda nekoliko samo slajdova o toj pozadini. Dakle, ono što je važno, ono što sam rekao ranije za nekakve trendove koje postoje u pametnim gradovima i zajednicama, oni se automatski mogu preslikati na pametni otok. Dakle, ovdje je nekoliko tih. Ovo su inače generalna strateška područja Europske unije za razvoj u narednom planskom razdoblju od 2021. do 2027. godine. To su neke zone koje će se financirati kroz europske projekte. I sad kad gledate ti neki use case-u, ja sam ovdje označio crveno neke situacije u kojima zapravo će se moći dobiti određena sredstva i to bi trebalo pomoći dodatno u toj održivosti. Ali vidite da je jedan od važnih elemenata, evo, dakle, otvoreni podaci, platforme za pametne gradove, povezivost, dakle, i tako dalje. Znači, nužno je iskoristiti ta sredstva za uspostavu određenih digitalnih platformi koje će nam biti nositelj te transformacije, i drugo, da onda građani zapravo shvate prednosti toga svega i da jednostavno mogu to kvalitetno koristiti. Sada, kad pogledamo taj konkretan slučaj na Unijama, mi smo napravili nekoliko takozvanih tih case-ova, use case-ova, ovo je bila jedna od verzija, u kojoj smo pokušali sagledati, dobro, koji su to korisni za svakog pojedinog dionika i da li se te neke određene koristi mogu reflektirati kroz i nekakve financijske učinke, u smislu da je netko nešto uštedio ili, kako se to kaže, ili zaradio i tako dalje. Dakle, generalno gledano, ovdje imate, neću prolaziti kroz sve primjere, ali vidi se da neki tipični
korisnici usluga na unijama, svako od njih može imati određene benefite od tih novih platformi. Evo recimo, dakle, jedinice lokalne samouprave može kroz određene kontrolne ploče u realnom vremenu sagledavati sve što se događa na njenom otoku, u smislu potrošnje, proizvodnje energije, vode, odvoza smeća, ne znam, broja turista na otoku itd. Znači sve nešto što njima treba za njihovo za funkcioniranje, ali mogu dobiti tu korist od recimo sigurnosnih upozorenja u smislu nekakvog požara ili nekakvih akcidenata koji se događaju. Dakle, kroz te nekakve identificirane dionike, evo recimo vidite vlasnici brodova, turisti, otočani, evo otočane možemo pogledati, znači oni koji trajno žive na otoku, jedna od prednosti tih novih platformi koje ćemo tamo testirati je da mogu dobiti određenu dodatnu zdravstvenu zaštitu, nekakve zdravstvene monitoringe, određena sigurnosna upozorenja na samom, dakle, oko događanja na otoku, optimizacija troškova struje, vode i slične stvari. Dakle, to je bila osnovna ideja da se za svakog potencijalnog dionika pronađe koja bi to bila njegova korist. I onda ako se to dalje pokuša kvantificirati kroz određene poslovne modele, znači osnovna ideja je da li se mogu stvoriti određeni servisi koji će biti korisni ljudima, koji će omogućiti njima da ostvare određene uštede, ali po drugoj strani i komunalnim poduzećima ili generalno davateljima usluga omogućiti da na neki duži rok možda zapravo dobiju financijsku nekakvu vrijednost. I od tuda se onda zapravo može financirati čitav ekosistem. Znači, generalno gledano, kad zaronimo malo dublje, možemo reći ovako da postoje nekakve dvije grane poslovnih modela, dakle oni koji se tiču otočana i posjetitelja. Ovo je jedan vrlo jednostavan model, mislim da je dosta jasan. Dakle, recimo za otočane i posjetitelje koji žele smanjiti ugljični otisak, uštediti na potrošnji energije i vode, pa su spremni pretvoriti svoj dom u pametan, instaliranjem energetske kutije i preplatiti se na ponuđene usluge oblaka. Dakle, ideja je ukoliko netko želi dakle, i smanjiti otisak i napraviti uštede, on jednostavno u svojoj kući mora montirati određenu opremu koja će mu to omogućiti da se to realizira, ali mora biti isto tako i svjestan, ti podaci se onda na neki način i dijele i koriste za recimo generalno upravljanje sa nekakvim energetskim ili tokovima potrošnje vode na otoku. Znači, takvim jednim pristupom gdje će biti jasno za svaki korak i za svaki sustav koji se ugrađuje, da će biti jasno koji su njegovi konkretni benefiti, onda možemo zapravo očekivati da će ljudi prihvatiti takva nekakva rješenja. Znači, to su uglavnom one rješenja koje trenutno ne pružaju postojeća komunalna poduzeća, a na primjer mogla bi donijeti veliku korist kroz razno razne optimizacije samim građanima. Međutim, po drugoj strani, u toj jednadžbi moramo imati i drugu stranu. Dakle, s jedne strane su građani, turisti i korisnici, a s druge strane su davatelji usluga. U ovom slučaju su to, dakle, bile jedinice lokalne samouprave koje daju određene također naravno usluge građanima ili komunalna poduzeća. Sada njihov je naravno interes da oni pak svoj dio troškovni uštede, dakle da ako se monitorira recimo potrošnja, proizvodnja i potrošnja vode u realnom vremenu, onda se vrlo kratko, vrlo brzo može otkriti da li postoje negdje neki gubici i sanirati. Dakle, da se spriječi taj jedan primarni gubitak recimo konkretno vode u ovom slučaju, a slično je i sa električnom energijom. U tu oni, dakle oni svoj neki dugoročni interes mogu gledati da će imati jednostavno pouzdaniji sustav koji će biti otporniji na nekakve kvarove i slično, imat će puno preciznije planiranje, dakle moći će kroz određene prikupljanje podataka kroz određeno vrijeme planirati što se svakog ljeta događa, kakvi su neki pikovi potrošnje i slično, moći će reagirati u realnom vremenu ako se tako nešto dogodi, tako da opet na taj način i njihovo poslovanje može biti optimalnije postavljeno. I da zaključim, znači, taj element koji je bio često je u projektima nije dovoljno možda objašnjen ili nije dovoljno, na njemu se ne provodi, dajemo se dovoljna pažnja. Tu na unijama to nama predstavlja važan element cijele priče, dakle uz ovu montažu, dakle, montiranje solarne elektrane, baterija, rekonstrukciju vodovodne infrastrukture, na neki način je ključan element cijelog projekta na unijama upravo to da se uspostavi jedna kvalitetna i čvrsta veza između građana koji su na neki način proizvode informacije, potom komunalnih poduzeća, jedinice lokalne samouprave koje također proizvode informacije i da se onda to sve zapravo na jednoj jedinstvenoj platformi integrira, da se omoguće različite vizualizacije i da onda svatko nje od toga može imati direktnu korist. Dakle, ovako otprilike to izgleda. Ono što mi sada gradimo je ta platforma za pametni otok na kojoj se svi podaci sa različitih sustava i uređaja se slijevaju, oni se na određen način vizualiziraju
i prezentiraju se krajnjim korisnicima. Ovdje samo kratko na kraju, još dva slajda. Dakle, sve ove informacije, sve ovo što smo govorili, ali i u realnom vremenu, podatke možete pogledati na web stranicama našeg projekta koje su na hrvatskom jeziku napravljene. Postoje naravno i međunarodne dio projekta gdje su na engleskom stranici. Znači, na ovoj web adresi možete pogledati šta se trenutno događa sa projektom na otoku Unije. Možete vidjeti sve one vijesti koje smo tamo postavili i kako sad recimo izgleda ta platforma. Ovo vam je jedan pogled u tu platformu koja je sad upravo prve uređaje smo montirali. Dakle, ovo je recimo nadzorna ploča, ona ima razne poglede. Ovo bi bio pogled jedinice lokalne samouprave. Tu se može vidjeti jedan agregirana slika. Dakle, to su ukupna potrošnja i proizvodnja električne energije, ukupna potrošnja i proizvodnja vode. To je dakle agregirani podatak od svih dakle, korisnika na samom otoku. I ona služi za nekakvo generalno upravljanje sa tokovima. A što se tiče pojedinih korisnika, znači svaki korisnik koji u svojem objektu ima, bilo da je to kuća obiteljska ili vikendica, znači ukoliko ima ugrađen taj naš uređaj koji se zove Energy Box, na njega su spojeni razni senzori i tim senzorima onda možemo upravljati, dakle ili samo nadzirati neku potrošnju električne energije ili vode u okviru kućanstva, ili ukoliko to korisnik želi, možemo i upravljati. Dakle, moguće je iz ovog Energy Boxa i upravljati s određenim predvidačima, ventilima, rasvjetom, nekakvim sigurnosnim aspektima i to onda omogućava da zapravo daljinski možete iz, recimo, ako se radi o vikendici, da se onda daljinski može objekt nadzirati i ukoliko dođe do određenog proboja vode ili struje, znači u smislu da je nekakva nenormalna potrošnja ili jednog ili drugog, onda ima mogućnost da onda možete recimo isključiti određena trošila ili možete zatvoriti neki ventil ili slično. Dakle, ideja cijelog projekta je da pruži i konkretnu korist osim te energetskih ušteda, da omogući i zapravo mogućnost nadzora i povećanja sigurnosti domova, dakle ljudi koji su tako uređaj ugradili u svom. Mi smo sada u fazi projekta u kojoj smo montirali prvu opremu na desalinizator i ta oprema uredno funkcionira. Montirana je na Unijama i prva meteorološka stanica koja, dakle, u realnom vremenu emitira podatke, oni su sad dostupni, tako da i to će biti jedno od prvih koristi koje imamo. I za kraj, znači mogu samo reći da, evo, čini mi se da ovaj projekt će možda donijeti ono što je Vjeran bio spomenuo, da je možda bilo manjak ili nedostatak kod prethodnih projekata. Nadamo se da će tu sada biti uspostavljena čvrsta veza sa lokalnom zajednicom i gdje će se onda doista dokazati ekonomska isplativost uvođenja novih tehnologija kroz određene elemente monetizacije koje sam naveo. Naravno, u konačnici, da li će ta neka dodatna usluga koštati 2, 5, 10, 15 kuna, to je neka stvar koja će pokazati zapravo same ankete u okviru projekta i to je na kraju konačnici odluka tih davatelja informacija. Ali kako sada stvari izgledaju, mislim da ćemo konvergirati ka nekom kvalitetnom cilju. Evo, to je od mene ukratko što se tiče business case-a i pokušaja kreiranja sustava koji će biti održiv i kada projekt završi. Evo, ja se zahvaljujem gospodinu Medvedu na ovom lijepoj prezentaciji sa Unija. Ja vas svakako pozivam na onu web stranicu koju smo nedavno otvorili, na kojoj ćemo objaviljati i nekakve uvijek nove stvari koje se događaju na samim Unijama. Vidim da je još uvijek i doktor Krajačić sa nama. Imaš li, Gorane, ti još kakav komentar vezano za Unije? Pa, za Unije nemam trenutno komentara. Damir je to da ovaj dio sad šta se radi. Ostalo sigurno će biti prilike da prezentiramo na sljedećim konferencijama ili priča je dosta široka. Ono što bi htio možda reći da s nama u tom projektu je otok Bornholm koji je dobio sada nagradu od 500.000 eura kao Responsible Island, znači odgovorni otok koji je zaista na svom primjeru pokazao da se može ta održivost na neki način dostići i gdje su, znači, veliki dijelovi energetskog sustava su zamijenjeni i s obnovljivim izvorima energije.
bilo da se radi o električnoj energiji, grijanju, a sad idu i prema transportu gdje je onaj najmanji udio na svim otocima. Evo, to je. Nadalje isto možda bi se dotaknuo malo ovih stvari. Slažem se s Vjeranom da treba raditi pomake na terenu i zato mi je drago što je na ovom webinaru baš bilo dosta otočana koji su sami sudjelovali ili izrađivali te planove i koji se s time aktivnije bave, i to je jedan od, znači možda i jedini put na koji će ta dugoročna održivost opstati. Jer vidimo, znači, iz primjera izvana da baš oni, znači, projekti koji su sami otočani podržavali i gurali, da je to imaju najbolje rezultate. I tako se nadam da će biti s ovim projektom, jer kako je Damir rekao, znači te instalacije sve mi ćemo postaviti, ali treba onda lokalna zajednica vidjeti veću korist i oko toga stvoriti priču, kao što su stvorili i Samso i Bornholm i Orkney i svi oni otoci koji su sad Eliero, koji su tu na tom tragu. Evo, nešto bi Vjeran još dodao. Ja se zahvaljujem svima i nadam se da se vidimo. Radit ćemo na svim frontovima, ima ih puno, pa nadam se da će i rezultat isto tako biti vidljiv. Iako smo prekoračili vrijeme, ja bih rekao da je sve bilo izuzetno zanimljivo. Ne, zato govorim, sad smo na kraju i naravno otvaramo malo i diskusiju i polemiku ako treba. Vjerane, vidim da si digao dva prsta, evo, izvoli. Da, veoma kratko, jedan komentar koji je bio na četu od Maje. Ja beskonačno cijenim svakog otočana koji se maknu milimetar od paradigme Hajduk prvi, turskih sapunica i Big Brother reality showa, koji je napravio išta u bilo kojem smjeru. Ne čujemo te, Vjerane, malo jače. Ne čujemo te trenutno. Ja beskonačno cijenim, je sad bolje? Gdje, sad je bolje. Ja beskonačno cijenim svakog otočana koji se barem malo pomaknu od paradigme Hajduka, turskih sapunica i reality showa i napravio barem milimetarski pomak u lokalnoj zajednici. Ali ono što mislim da je strateška pogreška, što se modeli koji su dokazano uspješni na Baltiku linearno prenose na otoke na Mediteranu, gdje često puta nemaš aktera. I tu mislim da je greška koju treba ispraviti. Pokojni Zoran Franičević, bivši urednik Poleta, meni kad sam nekad davno bio u Zagrebu, je otišao na Vis i rekao da se, to je bilo 2003. Projekt održivosti na Visu se može pokrenuti samo ako dovedeš barem 10 novih mladih obitelji sa djecom na otok Vis, jer tamo nema aktera. To je čovjek koji je bio najmlađi predsjednik općine u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, postoje sistemske greške koje znamo već desetljećima i bojim se da se one ponavljaju. Ponavljam, antropološka matrica na Baltiku nije ista kao na Mediteranu. Nama nedostaje protestantska etika. Druga stvar, i s time završavam. Ovaj primjer našeg pilota energetskog čvora koji smo napravili sa fotonaponskom EMS-om i baterijama, kad je bio opisan u Slobodnoj Dalmaciji kao uspješan da smo energetski nezavisni, bilo je 10.000 otvaranja teksta. Kad je bilo prikazano da nam je račun za struju minus 100 kuna, bilo je 40.000 otvaranja teksta na webu Slobodne Dalmacije. Građane boli briga za održivost i za klimatske promjene i spas planete Zemlje. Ako će on uštediti, on će Gledajte, Severina dobije 20.000 klikova, Hajduk 30.000 klikova. To je bio incident u povijesti weba Slobodne Dalmacije da neko toliko otvarao tekst o računima za HEP. Dakle, mislim da treba prilagoditi priču prosječnom građaninu otoka kojeg, ponavljam, boli briga za klimatske promjene, održivost i tranziciju, njega boli briga koliko će para uštediti. Toliko od mene. Evo, ja ću pomalo završiti, ali mislim da je konačna ideja da se možda ponavljamo svakih 6 mjeseci, da dobre primjere sa Brača, Hvara, Unija, Krka, Cresa ili bilo šta predstavljamo na ovaj način da živo projekte koje radimo predstavimo, pa možda jedan ili dva projekta u jednom webinaru, da pokažemo na koji način su realizirani, koje su poteškoće prošli, koje smo prepreke na njima riješili, i da to bude nekakav modus da kroz to radimo i te nove nekakve modele i financiranja i realizacije,
i da se, evo, možda sljedeći susret tamo negdje u 10. 11. mjesecu, da vidimo što smo učinili, neki projekti koji su u tijeku vjerojatno će biti i završeni, pa će se moći prezentirati, da to bude zapravo podstrek svima po onom domino efektu kao što smo već spominjali. Evo, ja bih, ako nema više, javite nam se vašim komentarima na naš mail. Rado bih čuo još neke vaše komentare. Rado bih čuo što mislite o ovoj inicijativi da se ovaj povremeno ipak svi skupa družimo, naravno u još većem broju, da taj broj bude svaki puta sve veći i da širimo zapravo te ideje o dobrim energetskim otočkim projektima. Evo, hvala vam lijepo i ovime završavam ovaj webinar. I nadam se da se, evo, skoro vidimo svi skupa opet. Super, hvala. Pozdrav svima. Bog, bog. Hvala, bog.